Ogrlica istine, gdje si nabavila tu oglicu? Od žene koju si nazvao lopovom, od žene koju si napustio i od ljudi kojima će tvoj potpis oduzeti dom. Maknite tu prljavu djevojku s mojih vrata. Zaštitar je zgrabio Ivanu za ruku i odvukao je niz mramorne stube dok su se radnici okupljali iza staklenih vrata, smijući se i snimajući mobitelima. Moram vidjeti gospodina Marinkovića, povikala je, pokušavajući zadržati poderanu bluzu zakopčanom. Vidite li ovu ludu prosjakinju? Podrugnula se jedna recepcionarka. Misliš da direktor ima vremena za ovakve poput tebe? Tada je lančić oko Ivaninog vrata zasjao na jutarnjem suncu. Mali privjesak od bijelog zlata zaljuljao se naprijed natrag. Dvije ruke koje drže malu kućicu. U tom trenutku Ivan Marinković izašao iz svog crnog terenca. Ugledao je oglicu i ukočio se. Aktovka mu je ispala iz ruke i tresnula o pločnik. Prije 20 godina stavio je tu istu oglicu oko vrata svoje supruge. Postojala je samo jedna takva na svijetu. Vesna, prošaptao je. Smijeh je utihnuo. Ivana se polako okrenula, krv joj je tekla s mjesta gdje su je čuvarovi prsti ogrebli. Rekla je da ćete je prepoznati, rekla je mlada žena. Ali upozorila me da vam je prepoznati nakit lakše nego prepoznati istinu. Marinkoviću je lice problijedjelo. Gdje si to nabavila? Ivana je posegnula u svoju otrcanu torbu i izvadila zapečaćenu omotnicu. Od žene koju ste nazvali lopovom, od žene koju ste napustili i od ljudi kojima će vaš potpis oduzeti domove. Nemojte napustiti ovu priču na pola, jer ono što je bilo unutar te omotnice raskrinkat će 20 godina staru laž i srušiti na koljena jednu od najmoćnijih obitelji u Splitu. Prije nego što nastavimo, javite nam u komentarima dakle nas gledate i koliko je kod vas sati, i pretplatite se, jer istina koju je ova beskućnica nosila, bila je daleko opasnija od oglice oko njezinog vrata. Zrak ispred zgrade Marinković grupe kao da je izgubio zvuk. Automobili su i dalje prolazili cestom. Prodavač je i dalje u daljini nudio flaširanu vodu. Negdje izvan tvorničkog dvorišta vozač autobusa dovikivao je putnicima prema Solinu, ali unutar kompleksa svi su stajali nepomično. Zaštitareva ruka ostala je stisnuta oko Ivanine nadlaktice sve dok je Marinković nije pogledao. Pustite je. Čuvar ju je odmah pustio. Ivana je protrljala mjesto gdje su joj se prsti utisnuli u kožu. Nije zaplakala. To je Marinkovića uznemirilo više nego što bi je uznemirile suze. Odvedite je unutra, rekao je. Šef osiguranja Boris stišao je glas. Gospodine, još je nismo pravilno pretražili. Marinković se okrenuo. Izraz njegova lica bio je dovoljan. Rekao sam, odvedite je unutra. Staklena vrata su se otvorila. Ista ona recepcionarka koja se malo prije rugala Ivani odmaknula se tako brzo da joj se peta zapetljala o uglačan pod. Nitko se više nije smijao. Ivana je ušla u zgradu bosonoga na jednoj nozi, jer joj se remen lijeve sandale poderao tijekom sukoba. Blato je obilježavalo svako mjesto na koje je stala. Bluza joj je bila izblijedjela. Suknja je bila prepravljena na rubu koncem pogrešne boje. Otrcana platnena torba koja joj je visjela s ramena izgledala je kao da je preživjela kišu, prašinu i nekoliko noći provedenih na tvrdom tlu. Ipak je hodala uzdignute brade. Marinković ju je odveo pored glavne recepcije u privatnu dvoranu za sastanke koja se koristila za pregovore na visokoj razini. Prostorija je imala dugačak stol od tamnog drveta, kožne stolice, zid od stakla i pogled na Split koji je grad činio tihim i pitomim. Ivana je stala kraj vrata. Možete sjesti, rekao je Marinković. Dobro sam, krvarite. Pogledala je ogrebotinu na ruci, vidjela sam i gore. Marinkovićeva čeljust se stegnula. Okrenuo se prema Borisu, zovite ambulantu. Ne treba ambulanta, rekla je Ivana. Ovo nije pregovor. Sve u ovoj zgradi izgleda kao pregovor. Boris je pogledavao od jednog do drugog. Marinković je pokazao prema vratima. Ostavite nas, gospodine. Van. Kad su se vrata zatvorila, Marinković je stavio obje ruke na stol i zagledao se u oglicu. Nije bila srebrna, iako je jutarnja svjetlost stvarala takav dojam. Bila je od bijelog zlata, blago potamnjelog od starosti. Privjesak je bio oblikovan poput dviju otvorenih ruku koje drže malu kućicu. Na krovu je bila sitna ogrebotina. Sjećao se te ogrebotine. Vesna ju je napravila na dan kad su otvorili zajedničku knjižnicu u naselju Kamensko. Nagnula se preblizu novopostavljenoj metalnoj polici. Nasmijala se kad je privjesak udario o nju i odbila dopustiti da joj zamijeni oglicu. Kuća koja nikad nije ogrebena nikad nije nikoga sklonila, rekla je tada. Marinković je zaboravio točan zvuk njezina smijeha. Nije zaboravio oglicu.
Skini je, rekao je. Ivanine oči su se stvrdnule. Zašto? Moram je vidjeti izbliza. Možete je vidjeti odavde. Ta je oglica pripadala mojoj supruzi. Vašoj bivšoj supruzi. Ispravka je oštro odjeknula. Gdje si je nabavila? Dala mi ju je prije nego što je umrla, da mu je zastao na pola sekunde. Vesna je mrtva. Ivana nije odmah odgovorila. 20 godina Marinković se trenirao da ne pita o Vesni. Govorio si je da ga se njezin život više ne tiče. Kad bi se njezino ime pojavilo u starim dokumentima ili na društvenim događanjima, on bi se zauzeo drugim razgovorom. Čuo je glasine da je radila s udrugama za stambena prava. Jednom mu je poznanik spomenuo da ju je vidio u Rijeci. Drugi put netko je rekao da živi u Beču. Marinković nikad nije provjerio. Sad je djevojka koja je spavala na ulici stajala u njegovoj dvorani za sastanke, nosila oglicu koju je on nekoć zakopčao oko Vesninog vrata i govorila o njezinoj smrti kao da je riječ o običnoj vijesti. Kad je umrla? Upitao je. Prije 18 mjeseci. Od čega? Zatajenje bubrega, komplikacije zbog hipertenzije i možda zato što je predugo sama nosila previše toga. To nije medicinski odgovor. To je odgovor koji imam. Marinkovićevo lice se promijenilo. Ivana je to vidjela i pogledala u stranu, ne iz sažaljenja, nego zato što tuga može postati još jedan oblik moći kad pripada bogatom čovjeku. Ljudi hitaju utješiti je. Naprave joj mjesta. Siromašni ljudi pokapaju svoje mrtve i vraćaju se na posao prije nego se zemlja slegne. Marinković je podigao omotnicu koju je stavila na stol. Bila je smeđa, omekšala na uglovima, s njegovim punim imenom ispisanim plavom tintom. Ivan Marinković. Prepoznao je rukopis prije nego što je slomio pečat. Na trenutak mu se palac odbijao pomaknuti. Unutra su bile 3 stvari. Prva je bila fotografija. Vesna je stajala ispod valovitog krova, tanjeg nego što ga je pamtio kose prošarane sjedinama. Pored nje bila je Ivana, možda 19-godišnjakinja na slici, u školskoj bluzi s hrpom bilježnica u rukama. Iza njih su bile drvene kuće podignute na stupovima iznad tamne vode. Drugi predmet bila je prva stranica dosjea o otkupu zemljišta za naselje Kamensko. Treći je bila presavijena poruka. Marinković ju je otvorio. Ivane, ako Ivana stoji pred tobom, znači da su sva zakonita vrata ostala zatvorena. Nemoj joj pomoći zato što nosi moju oglicu. Nemoj je slušati zato što misliš da bi mogla biti tvoja. Slušaj je zato što tvoja tvrtka nikad nije slušala ljude koji nisu imali ništa što joj je trebalo osim svoje zemlje. Traži dosje AMEDA 744. Pitaj zašto se računi korisnika ponavljaju. Pitaj zašto su mrtvi stanovnici potpisivali obrasce o naknadi. I kad ti kažu da sam te pokrala, pitaj tko je imao koristi od tvoga bijesa. Vesna. Prostorija se smanjila. Marinković je poruku pročitao ponovno, pa 3. put. Pogled mu se vratio na jednu rečenicu. Nemoj je slušati zato što misliš da bi mogla biti tvoja. Pogledao je Ivanu. Koliko imaš godina? 23. Njegovo lice odalo je proračun prije nego što ga je mogao sakriti. Ivana se suho nasmijala. Eto, to je uvijek prva stvar koju ljudi poput vas izračunaju. Što to znači? Pitate se jesam li vaša kći? Jesi li? Ne. Odgovor je stigao prebrzo da bi mu vjerovao. Kako možeš biti sigurna? Zato što se moja majka zvala Slavica Barić. Moj otac je bio Nikola Barić. Imam rodni list, krsni list i 2 ljudi koji su ih oboje poznavali. Zašto te je onda ona odgojila? Ivanina ruka stisnula je remen torbe. Odgojila me jer je moja majka umrla nakon što je vaš prvi projekt stigao u našu zajednicu. Marinkovićev pogled odletio je na dosje. Kamensko. Da, nikad niste dovršili taj projekt. Počeli ste ga prije 20 godina. Ljudi su umrli prije nego ste se povukli. Nije to bilo tako. Mislite, nije to ono što piše u izvještaju koji ste potpisali? Marinković je odstupio od stola. Glas mu se stišao. Pazi da. Ivana je pokazala prema staklenom zidu. Iza njega su se stotine zaposlenika kretale kroz zgradu koja nosi njegovo prezime. Imate osiguranje dolje, odvjetnike gore, vozače vani, spavate iza kapija. Ja sam sinoć spavala pod crkvenim stubištem, s torbom vezanom oko struka. Recite mi molim vas, između nas dvoje, tko je od nas dvoje pažljiviji? Vrata su se otvorila prije nego je Marinković uspio odgovoriti. Marina Šarić ušla je u tamnoplavom odijelu, s okruglim naočalama koje su joj klizile niz nos. 6 godina bila je glavna pravna direktorica grupe i naučila je pročitati krizu prije nego što joj je itko objasnio. Pogled joj je krenuo od Marinkovića do Ivane, pa do otvorene omotnice. Gospodine, partneri na projektu čekaju. Vijeće je zvalo 2 put.
Otkažite sastanak, Marina je zastala, najava projekta Marina Kruna, otkažite. To će izazvati pitanja, neka pitaju. Marinković je gurnuo dosje o zemljištu prema njoj. Nađi dosje AM7744, Marina nije odmah dotaknula papire. Što tražim? Ponavljajuće račune korisnika, obrasce o naknadi koje su potpisali mrtvi stanovnici. Sve povezano s naseljem Kamensko. Pogled joj se izoštrio. Trenutni otkup, original dosija. Prije 20 godina, Ivana je progovorila. I trenutni. Koriste stare potpise da bi tvrdili da su ljudi ponovno pristali. Marinkovićev izraz lica se promijenio, ali samo neznatno. Marinković je to primijetio. Zna što ime, rekao je. Naravno, ne, reagirala si. Marina je skinula naočale i obrisala ih presavjenom krpicom. To je radila kad je htjela dobiti na vremenu. Vidjela sam njezino ime u starom memorandumu o parnici kad sam se pridružila tvrtki. Kakvom memorandumu? Prijetnja građanskom tužbom. Nikad nije podnesena. Nabavi ga, gospodine. Imamo veliku transakciju danas. Nabavi sve. Marina je vratila naočale. I što da kažem stricu Petru? Reci mu ništa. To je bila prva greška koju je Marinković tog jutra napravio. Pretpostavio je da tišina unutar tvrtke ostaje tišina. Dok je Marina stigla do pravnog arhiva, stric Petar Marinković već je imao sliku sa sigurnosne kamere na telefonu. Slika je prikazivala Ivanu kako se okreće na kapiji. Ogrlica je bila vidljiva. Petar je sjedio sam na stražnjem sjedalu svog Mercedesa i uvećavao sliku dok privjesak nije ispunio ekran. Prvi put nakon mnogo godina njegovi mirni prsti su zadrhtali. Nazvao je direktora projekta u Kamenskom. Zašto rušenje još nije počelo? Muškarac je zvučao zbunjeno. Gospodine, mobilizacija je za ponedjeljak. Zajednica je dobila otkaz 7 dana unaprijed. Pomaknite ga. Na kada? Na sutra ujutro. Gospodine, pravna služba bi mogla prigovoriti. Pravna će služba večeras dobiti revidirani sigurnosni izvještaj. Recite izvođaču da postoji hitan rizik od urušavanja konstrukcije. Taj izvještaj ne postoji. Postojaće. Petar je prekinuo poziv i ponovno se zagledao u oglicu. Vesna, promrmljao je. Čak ni iz groba nisi mi dala mira. U dvorani za sastanke Marinković je zamolio Ivanu da objasni kako je postala beskućnica. Nije počela od rušenja. Ljudi vole jedan dramatičan razlog, rekla je. Žele čuti da je jedna vatra sve spalila, ili da ih je jedan zloban gazda izbacio. Pravi život nije uvijek takav. Ponekad propadneš kroz 10 malih rupa prije nego što itko to nazove katastrofom. Njezina posvojiteljica Vesna bolovala je godinama. Isprva je krvni tlak držala pod kontrolom lijekovima. Kasnije su joj bubrezi počeli otkazivati. I dalje je radila, pisala izvještaje za civilne udruge i pomagala zajednicama pripremati peticije. Ali bolnički računi progutali su ono malo što je zarađivala. Napustila sam fakultet u 2. godini, rekla je Ivana. Govorila sam si da je to samo jedan semestar. Onda je 1 postao 2. Preselile su se iz dvosobnog stana u jednu sobu, pa u jeftiniju sobu. Kad je Vesna umrla, Ivana je otkrila 3 mjeseca neplaćene stanarine i dugove prema ljekarni. Našla je povremeni posao posluživanja na događanjima, unosa podataka i pomaganja jednom konzultantu za zemljište oko sređivanja dokumenata. Posao je dolazio i odlazio. Zatim su sadašnji stanovnici Kamenskog primili obavijest da će područje biti raščišćeno za projekt Marina Kruna. Ivana se vratila uz zajednicu pomoći obiteljima kopirati dokumente i bilježiti zahtjeve. Dok je bila ondje, lopovi su provalili u sobu u kojoj je odsjedala. Odnijeli su joj mali mobitel, gotovinu i plastičnu mapu s osobnom iskaznicom i školskim svjedodžbama. Bez dokumenata nije mogla dovršiti prijavu za novi posao. Bez posla nije mogla plaćati stanarinu. Bez adrese. Zamjena dokumenata postala je teža. 3 tjedna spavala je gdje god je našla prostora, u crkvenom trijemu, 2 noći u hodniku državne bolnice, dok je osiguranje nije otjeralo. Marinković je slušao, ali mu se vraćao Vesni. Zašto me nikad nije kontaktirala? Ivana ga je dugo gledala. Jest. Pisala je pisma. Nisam ništa primio. Slala je dokumente u vaš ured. Ništa nije stiglo. Došla je jednom ovamo. Marinković se namrštio. Kada? Prije 11 godina. Osiguranje je reklo da ste na sastanku. Čekala je 6 sati. Onda je stric Petar sišao i rekao joj da, ako joj je stalo do vas, treba prestati pokušavati uništiti tvrtku. Marinković je polako sjeo. Ti si bila ondje. Imala sam 12 godina. Sjedila sam na pločniku i radila zadaću. Sjetio se tog dana.
Ne Vesne, ne djeteta. Sjetio se da je Petar ušao na poslijepodnevni sastanak kasno i rekao da je došlo do nereda dolje s nestabilnom ženom. Marinković nikad nije pitao tko. Kad je umrla? Upitao je. Prije 18 mjeseci, ponovila je Ivana strpljivo. Uslijedilo je kucanje. Uredska medicinska sestra unijela je kutiju prve pomoći. Ivana joj je dopustila da očisti ogrebotinu, ali odbila je injekciju jer joj nitko nije objasnio što je to. Sestra je objasnila da nije injekcija, samo antiseptički sprej. Onda to prvo recite, odgovorila je Ivana. Ljudi imaju pravo znati što im stavljate na tijelo. Marinković ju je promatrao. Čak i iscrpljena tražila je objašnjenje. Pitala je prije nego što je pristala. Nije prihvaćala autoritet kao istinu. Vesna je bila ista. Kad je sestra izašla, Marinković je rekao, ne možeš se vratiti na ulicu. Ivana se ukočila. Imam poslovni apartman blizu ureda. Možeš privremeno ostati ondje. Osiguran je, ne. Trebaš mjesto za spavanje. Ono što ja trebam jest da se rušenje zaustavi. Ne mogu zaustaviti zakonski odobren projekt zbog jedne kopirane stranice i osobnog pisma. Dakle, Oglica je bila dovoljna da me dovedete gore, ali ne dovoljna da pokrenete istragu. Vodim istragu, nudite mi krevet, oboje se može dogoditi, a kad kamere saznaju, vaša će tvrtka objaviti da je suosjećajni direktor spasio beskućnicu dok će vaši buldožeri krenuti prije zore. Marinkovićeva frustracija je rasla. Što točno želiš od mene? Pisanu obustavu svih radova na lokaciji na 14 dana, neovisnu reviziju popisa naknada, javni pristup popisu korisnika, sastanak s izabranim predstavnicima stanovnika, ne s ljudima koje je odabrao vaš izvođač. To nije mali zahtjev, nije ni uklanjanje čitave zajednice. Marinković je nazvao Marinu. Pripremi internu uputu obustavi mobilizacije u Kamenskom na 72 sata, do pregleda dokumentacije. Marina je odgovorila nakon kratke stanke. Moram provjeriti ovlasti unutar strukture projektnog društva. Ja sam glavni direktor grupe. Projektno vozilo ima delegirane ovlasti odboru za nadzor. Stric Petar predsjeda tim odborom. Marinkovićev izraz se stvrdnuo. Sastavi je svejedno. Da, gospodine. Ivana je namjestila torbu. 72 sata nije 14 dana. To je ono što mogu sada. To je ono što ste spremni sada. Krenula je prema vratima. Kamo ideš? Reći stanovnicima da direktor koji je potpisao oduzimanje njihovih domova treba više vremena da odluči vrijede li njihovi dokazi čitanja. Ivana. Zastala je. Marinković joj je pružio poslovnu karticu. Moj izravan broj. Zurila je u nju. Mislite da žena koja spava vani ima telefon? Spustio je ruku. Prvi put tog jutra poniženje je pripadalo njemu. Marina je sljedeća 2 sata provela u ograničenom digitalnom arhivu. Trenutni sustav tvrtke sadržavao je čiste kopije svih dokumenata povezanih s Kamenskim, prečiste. Pretražila je stari referentni broj iz Vesnine poruke. Dosje AM7-44 je postojao, ali njegovo je kazalo navodilo samo 28 stranica. Pravni memorandum od prije 19 godina spominjao je 73 stranice, nedostajalo je 45 stranica. Provjerila je popis naknada. 182 kućanstva navedena su kao isplaćena. 37 isplata otišlo je na samo 4 bankovna računa. Usporedila je imena s javno dostupnim maticama umrlih i starim zapisnicima zajednice. Najmanje 9 navodnih primatelja umrlo je prije datuma isplate. Marina se zavalila u stolicu. Mladi odvjetnik je pokucao. Gospođo, stric Petar pita zašto je najava projekta otkazana. Recite mu da je direktor bolestan. Odvjetnik je oklijevao. Ali on je u zgradi. Onda mu recite da nisam ništa rekla. Kad je mladić otišao, Marina je otvorila memorandum o parnici koji je nosio Vesnino ime. Prva rečenica glasila je: moguća tužba bivše direktorice za socijalno planiranje zbog nezakonitog preseljenja, preusmjeravanja sredstava za rehabilitaciju i osvetničkog otkaza. Na dnu je stajala rukom napisana uputa: zatvoriti dosje, bez vanjske korespondencije, ovlast predsjednika. Potpis je bio Petrov. Marina je izvadila telefon pa zastala. Zvanje bi Marinkoviću moglo ostaviti trag u sustavu tvrtke. Umjesto toga isprintala je stranice. Dok je printer počeo raditi, svjetla u arhivu su se ugasila. Ne cijeli kat, samo arhiv. Marina je stajala nepomično u mraku. Onda je čula kako se elektronička brava klikom zaključava. Povukla je kvaku. Vrata se nisu pomaknula. Upalila je baterijsku svjetiljku na telefonu i pozvala tehničku službu. Nema signala. Arhiv je bio u podrumu gdje je i inače bio slab prijem. Pokušala je internu razglasnu vezu. Mrtva.
Nekoliko sekundi slušala je. Iz hodnika je dopiralo slabo kretanje. Halo, nitko nije odgovorio. Snažno je pokucala. Ovdje Marina Šarić, otvorite ova vrata. Tišina. Odmaknula se i proučila okvir. Brava je bila elektronička, ali vrata su se otvarala prema unutra. Crvena kutija za nuždu stajala je pored njih zapečaćena tankom plastikom. Udarila je petom cipele o plastiku, posegnula unutra i povukla ručicu. Ništa se nije dogodilo. Netko je onesposobio hitno otvaranje. To je uplašilo više od same tame. Marina je fotografirala isprintane stranice i spremila ih u šifriranu mapu na osobnom telefonu. Zatim je originale zataknula pod bluzu u pojas suknje. Godinama je izvršnim direktorima govorila da ostanu mirni tijekom krize. Sad, dok joj se znoj skupljao ispod ovratnika, shvatila je kako beskorisno takav savjet zvuči kad netko drugi kontrolira vrata. Počela je udarati po vratima protupožarnim aparatom. Treći udarac donio je glas. Gospođo, ovo je čistačica iz podruma. Gospođo Šarić, zovite osiguranje. Vrata su zaključana. 5 minuta kasnije brava se otključala. Djelatnik tehničke službe stalno se ispričavao, tvrdeći da je riječ o kvaru sustava. Marina se nije prepirala. Izašla je u hodnik i vidjela muškarca kako skreće na drugom kraju. Sivo odijelo, krupna ramena, jedan od osobnih asistenata strica Petra. Prepoznala je njegov hod. Nije se osvrnuo. Marina je otišla ravno u Marinkovićev ured. Bio je na telefonu s direktorom projekta. Kako to mislite? Odbor za nadzor poništio je obustavu. Direktorov glas dopirao je s razglasa. Gospodine predsjednik kaže da je strukturalni rizik hitan. Kružio je s inženjerskim izvještajem. Tko ga je naručio? Ne znam, gospodine. Vi ste direktor projekta. Da, gospodine. Kako onda ne znate? Marina je zatvorila vrata ureda i položila isprintani memorandum na Marinkovićev stol. On ga je čitao dok je i dalje slušao poziv. Lice mu se promijenilo. Nemojte pomaknuti ni jedan stroj, rekao je direktoru. Gospodine, mobilizacija je već počela. Kamo? Oprema napušta dvorište izvođača večeras. Marinković je prekinuo poziv. Marina mu je opisala što je pronašla. Ponavljajući računi, mrtvi korisnici, nedostajuće stranice, stari memorandum o parnici, onesposobljena brava arhiva. Marinković je podigao rukom napisanu uputu. Stric Petar je zatvorio ovaj dosje. To izgleda kao njegov potpis. On je tada bio izvršni direktor, a vi ste bili glavni direktor. Riječi su bile tihe. Marinković je podigao pogled. Marina ih nije ublažila. Moram vas nešto pitati, gospodine. Jeste li znali da je Vesna iznijela te optužbe? Znao sam da je optuživala projektni tim za nepravilno rukovanje sredstvima preseljenja. Jeste li istražili? Stric mi je rekao da je interna revizija utvrdila da nema preusmjeravanja. Jeste li pročitali reviziju? Pročitao sam sažetak. Tko je pripremio sažetak? Marinković je već znao odgovor. Petrov ured. Što se dogodilo Vesni nakon toga? Suspendirana je. Od koga? Od mene, uz optužbu da je krala novac. Bilo je transfera povezanih s konzultantskim računom koji je ona odobrila. Je li novac ušao na njezin osobni račun? Ne. Je li objasnila taj konzultantski račun? Marinkovićev pogled skrenuo je prema gradu vani. Rekla je da je riječ o povjerenom računu zajednice. Je li to bilo? Nisam potvrdio. Zašto? Glas mu se pooštrio. Zato što se moj brak raspadao. Moj prvi veliki projekt bio je pred kolapsom. Ulagači su prijetili odlaskom. I svaki je dokument na mom stolu govorio da je djelovala bez odobrenja. Svaki dokument koji je pripremio isti ured koji je htio zatvoriti dosje. Misliš da to sad ne razumijem? Mislim da će razumijevanje toga sada ne zaštititi nikoga sutra ujutro. Marina je stavila telefon na stol i pokazala mu fotografije arhivskih stranica. Trebamo vanjske kopije. Trebamo i sudski nalog. Vaša interna uputa možda neće biti dovoljna. Nazovi našeg vanjskog odvjetnika. Naš vanjski odvjetnik zastupa tvrtku. Ako bi tvrtka mogla biti umiješana, povjerljivost i sukob interesa postaju komplicirani. Onda nađi neovisnog odvjetnika za tebe ili za pogođene stanovnike. Pitanje ga je pogodilo s obje strane. To nije uvijek moguće. Marinković je jednom prošetao uredom. Nađi nekoga za stanovnike prvo. Marina je kimnula. Znam odvjetnicu za javni interes Anu Radić. 2 puta je tužila ovu tvrtku. Hoće li primiti moj poziv? Neće, ali možda primi Ivanin. Ivanu su pronašli u naselju Kamensko nedugo prije zalaska sunca. Cesta je završavala prije nego zajednica. Odande su uske daske i nabijena zemlja vodile između kuća sagrađenih od drveta.
blokova Lima i godina popravaka. Djeca su se kretala oko kanti postavljenih ispod krovova koji su propuštali. Žene su dimile ribu nad metalnim bačvama. Muškarci su se vraćali s lagune s mrežama smotanim unutar drvenih čamaca. Zrak je nosio miris soli, dima, dizela i otvorenih odvoda. Marinković je zajednicu vidio na fotografijama iz projekta. Fotografije su bile snimljene iz zraka. Iz zraka su kuće postajale oblici, ljudi su postajali brojevi. Voda je postajala plavi prostor označen za komercijalni razvoj. Na tlu, sve je imalo ime. Žena po imenu Baka Ruža vikala je na dječaka jer se previše približio vodi. Krojač je radio pored prozora bez stakla. Mehaničar je posložio ključeve po veličini na komadu stare tkanine. Blizu zajedničkog doma, stanovnici su kopirali osobne dokumente i upisivali podatke o kućanstvima u bilježnice. Ivana je sjedila za plastičnim stolom, pomažući starijem čovjeku da otisne palac na jastučić za tintu. Vidjela je Marinkovića kako prilazi i ustala je. Svaki razgovor oko njih zastao je. Doveli ste odvjetnike? Upitala je. Marina je odgovorila. Donijela sam dokaze da je vaša zabrinutost utemeljena. Utemeljena. To je pravna riječ. To je i udobna riječ. Marina je prihvatila prijekor. Pronašli smo ponavljajuće bankovne račune i nedostajuće arhivske stranice. Moramo tražiti hitnu privremenu mjeru večeras. Ivana se okrenula stanovnici. Starija žena se progurala naprijed. Ovo je taj čovjek, upitala je. Marinković je kimnuo. Zovem se Ivan Marinković, znam vaše ime. Na papiru je zalijepljenom na moja vrata. Podigla je obavijest s crvenim znakom. Ja sam Ruža Barbić. Živim ovdje 31 godinu. Vaš papir kaže da sam primila 8 milijuna kuna. Pokažite mi banku gdje sam ih preuzela. Marinković je uzeo obavijest. Istražit ću. Vi ljudi uvijek istražujete nakon što stroj razbije kuću. Drugi je čovjek povisio glas. Ime mog oca je na popisu. Umro je 2013. Kažu da je potpisao 2024. Ljudi su počeli govoriti u isti glas. Broj moje sobe je pogrešan. 3 obitelji su izbrojali kao jednu. Sastanak koji su opisali nije se dogodio. Rekli su nam da potpišemo prisutnost, pa su to iskoristili kao pristanak. Marina je podigla obje ruke, po jednu osobu odjednom. Trebamo izjave s datumima i kopije dokumenata. Mladić se gorko nasmijao. Gospođo, kad smo donijeli izjave u vaš ured, osiguranje je na nas prolilo vodu. Ivana se popela na nisku gajbu. Slušajte, vikanje neće pomoći odvjetnici Ani da podnese slučaj. Trebamo strukturu. Gomila se stišala jer je ona s njima radila tjednima. Pokazala je na različite stolove. Ljudi s potvrdama o isplati, idite na plavi stol. Ljudi čija imena stoje kao isplaćena, a nisu ništa primili, idite na žuti stol. Ako je navedena osoba mrtva, donesite bilo kakav dokaz pogreba, crkveni program, osmrtnicu ili svjedoka koji je znao datum. Ne predajte svoj jedini original. Fotografirat ćemo ga i vratiti. Marinković je promatrao kako organizira prostoriju. Nije obećavala pobjedu. Nije rekla da je direktor došao spasiti. Objasnila je da bi privremena mjera mogla odgoditi rušenje, ali neće riješiti vlasništvo. Upozorila je da netočne tvrdnje mogu oslabiti jače. Rekla je stanovnicima da ne izmišljaju brojke samo zato što su brojke tvrtke lažne. Istina ne postaje jača kad joj dodamo, rekla je. Dajte samo ono što možete obraniti. Marina je pogledala Marinkovića. Ta djevojka bi trebala studirati pravo. Studirala je upravljanje nekretninama. Onda bi trebala završiti. Marinković je stišao glas. Ne pretvaraj je u projekt. Marina se gotovo nasmiješila. Htjela sam ti reći isto. Odvjetnica Ana Radić stigla je nakon mraka u prašnjavoj Toyoti. Nosila je jednostavnu crnu haljinu, nosila 2 laptopa i pozdravila Marinkovića bez topline. Dakle, Lav je otkrio da šuma sadrži ljude. Nisam te pozvao zbog uvreda. Ne, pozvao si me jer tvoj vlastiti pravni odjel možda ne može očistiti ono što je možda pomogao zakopati. Marina je stala između njih. Trebamo nalog prije jutra. Ana je proučavala dokumente. Sud će pitati zašto je ovo hitno sada. Ivana je rekla dokaz. Stanovnik je prikazao snimku niskih kamiona koji prevoze bagere duž pristupne ceste. Ana je kimnula. Tražit ćemo privremenu mjeru na temelju postupovnih nepravilnosti, sporne naknade, nedovoljne obavijesti i rizika od nepopravljive štete. Ali shvatite ovo. Sudac može odbiti bez jasnih dokaza o vlasništvu. Što je s mrtvim korisnicima? Upitao je Marinković. To pojačava pitanje prijevare, ne odlučuje automatski o pravu na zemlju. Možemo li ih zaustaviti? Možemo pokušati. Ivana se nagnula preko stola. Što vam treba?
izjave pod prisegom, originalna obavijest, dokaz o naseljenosti, trenutni projektni dokumenti i netko tko svjedoči. Ja sam ovdje živjela. Trenutno ste beskućnica, a vaše ime nije na popisu kućanstava. Ivanino lice se stegnulo. Ana je nastavila. To ne čini vaš interes nevažnim, čini pravni put specifičnijim. Trebamo stanovnike izravno navedene. Ruža je podigla ruku. Koristite moje ime. Priključio se još jedan stanovnik. Pa još jedan. Do 10 na večer, 12 izjava pod prisegom bilo je spremno. Marinkovićev telefon neprestano je vibrirao. Stric Petar, članovi odbora, ulagači, gradonačelnikova infrastrukturna pomoć. Ignorirao ih je dok se nije pojavila poruka od strica. Dopuštaš da te nestabilna djevojka manipulira Vesninim nakitom. Vrati se kući prije nego što se osramotiš. Marinković je zurio u poruku. Ivana je to primijetila, zna za Oglicu. Jeste li mu vi rekli? Ne. Onda mu je netko poslao snimku s kapije. Marinković je nazvao Borisa. Sačuvaj svu sigurnosnu snimku od jutros. Bez brisanja, bez kopija koje se izdaju. Boris je oklijevao. Gospodine, Stričev je ured tražio snimku ranije. Tko je odobrio? Uprava grupe. Sačuvaj i evidenciju pristupa. Da, gospodine. Marinković je prekinuo poziv. Ivanin izraz lica rekao je ono što nije trebala izgovoriti. Tvrtka je curila i prije nego što je ona prošla kroz kapiju. U ponoć, Ana je elektronički podnijela hitnu zamolbu. U 12:20, sudski je tajnik potvrdio primitak. U 1:15, oprema izvođača stigla je do Vanjske ceste. U 2 počela je kiša. Kiša je padala žestoko, udarajući o krovove i pretvarajući staze u blato. Obitelji su pomicale madrace od mjesta gdje je krov propuštao. Djeca su spavala u odjeći jer nitko nije znao hoće li trebati bježati u zoru. Marinković je ponovno ponudio da odvede Ivanu u poslovni apartman. Ovaj put pristala je pod uvjetima. Marina ih je napisala na laptopu. Privremeni hitni smještaj. Bez obveze povjerljivosti. Bez odricanja od tužbenih zahtjeva. Bez ograničenja pravnog savjetovanja ili kontakta s medijima. Bez korištenja Ivanina imena ili slike od strane Marinković grupe bez pisanog pristanka. Marinković je pročitao dokument. Ovo je pretjerano za jednu noć. Ivana je odgovorila. Ljudi koje je papir prevario nauče koristiti papir. Potpisao je. Apartman se nalazio u poslovnoj zgradi na rivi. Imao je 2 spavače sobe, bijele plahte, klimu, toplu vodu i hladnjak pun pića. Ivana je stajala nasred dnevnog boravka, nesposobna pomaknuti se. Marinković je pogrešno protumačio njezinu tišinu. Ako vam nešto treba, domar je dolje. Pogledala je prema prozoru i gradskim svjetlima. Ovo mjesto je prazno. Da. Koliko to košta mjesečno? To nije bitno. Meni jest. Marinković je rekao iznos. Ivana je uzvratila. To je više nego što 20 obitelji ovdje potroši na najam. Nije sad vrijeme za to. To je uvijek ono što bogati ljudi kažu kad ih brojke osramote. Marinković je uzdahnuo. Misliš da novac čini svaki izbor nemoralnim? Ne, mislim da novac ljudima omogućuje da ne vide cijenu svojih izbora. Krenuo je prema vratima. Odvjetnica Ana će nazvati kad sudac odgovori. Ivana je dotaknula privjesak. Jeste li je voljeli? Marinković je zastao. Pitanje je stiglo bez optužbe. Da. Zašto je onda niste slušali? Pogledao je svoje ruke. Mislio sam da ljubav znači poznavati osobu. Kad su dokumenti proturječili onome što sam vjerovao sam dokumentima jer su izgledali objektivno. Ali netko ih je pripremio. To sad znam. Ne, znali ste to tada. Samo ste više vjerovali osobi koja ih je pripremila nego ženi koju ste oženili. Marinković je susreo njezin pogled. Zvučiš potpuno kao ona. Provela sam veći dio svog života s njom. Otvorio je vrata. Mrzila je ovako hladnu klimu, dodala je Ivana. Sjećanje ga je pogodilo. Vesna kako hoda kroz njihovu staru spavaću sobu usred noći gasi klimu. Govori da Split već ima dovoljno ljudi koji pokušavaju zaledio sami sebe. Marinković je odšeočao bez odgovora. Ivana je zaključala vrata, provjerila svaki prozor i stavila stolicu ispod kvake. Zatim je ušla u kupaonicu. Nije stajala pod pravim tušem 12 dana. Prvi dodir tople vode zabolio je o grebotinu na ruci. Naslonila se na zid dok su prašina i znoj otjecali kroz odvod. Pokušala se ne rasplakati, ne zbog Vesne, ne zbog nadolazećeg rušenja, plakala je jer je čisti ručnik mirisao na sapun, a ona je zaboravila koliko brzo sigurnost može tijelu priznati da je umorno. Spavala je manje od 2 sata. U 4:30, glasno kucanje ju je probudilo. Održavanje, viknuo je muškarac. Ivana je sjela, nitko nije spomenuo održavanje, nije se pomaknula. Kucanje se ponovilo. Gospođo, curi voda iz vaše jedinice.
Provjerila je kupaonicu, suho, telefon joj je nestao, ali stacionarni telefon u apartmanu stajao je pored kreveta. Nazvala je domara, nema odgovora, kvaka na vratima se pomaknula. Ivana je zgrabila tešku svjetiljku s noćnog ormarića. Tko ste vi? Održavanje. Kako se zovete? Tišina. Onda je muškarac rekao, otvorite vrata ili ćemo koristiti glavni ključ. Ivana je odstupila i nazvala Marinkovića s broja koji je zadržala na poslovnoj kartici. Odgovorio je na treći zvon. Što se dogodilo? Vani su muškarci. Kakvi muškarci? Kažu da su iz održavanja. Pokušavaju otvoriti vrata. Marinković se već pokretao. Ne otvaraj. Zovi policiju. Ne znam broj za hitne slučajeve iz ovog stacionarnog telefona. Zovi 112. Nazvala je. Veza se spojila. Ali prije nego što je uspjela dovršiti davanje adrese, brava je kliknula. Stolica se pomaknula. Dvojica muškaraca gurnula su vrata prema unutra. Ivana je vrisnula. Prvi muškarac posegnuo je za njezinom torbom. Zamahnula je svjetiljkom. Udarila ga je u rame i razbila se o zid. Drugi ju je zgrabio od ostraga. Zabila mu je petu u potkoljenicu, okrenula se i ugrizla ga za zglob. Opsovao je. Prvi se oporavio i tako je snažno udario da joj se vid zabijelio. Uzmite oglicu, viknuo je. Ne torbu, ne novac, oglicu. Ivana je shvatila. Stisnula je obje ruke oko privjeska. Drugi muškarac posegnuo je prema njezinom vratu. Onda je hodnik ispunila sirena. Muškarci su je pustili i pobjegli. Jedan je koristio stubište. Drugi je gurnuo policajca u odori koji je izlazio iz dizala i pobjegao kroz servisni prolaz. Ivana je stajala uza zid, drhtala je, jedan dlan joj je krvario od razbijenog stakla. Ogrlica je ostala oko njezinog vrata. Marinković je stigao 15 minuta kasnije, u hlačama od kopčanoj košulji bez sakoa. Sam je vozio, zatekao je Ivanu kako sjedi na podu dok je policajac fotografirao oštećena vrata. Obraz joj je oticao. Što su uzeli? Ništa. Zašto onda? Došli su po oglicu. Marinković je pogledao razbijenu svjetiljku, pomaknutu stolicu i krv na njezinoj ruci. Nešto se u njemu smjestilo u hladniji oblik. Ovo više nije bila stara bračna rana. Netko se plašio onoga što oglica predstavlja. Do 6 ujutro policija je uzela izjave. Kamera glavnog hodnika zgrade prestala je snimati u 22 minute iza 4. Servisna kamera bila je okrenuta prema zidu. Domar je tvrdio da je spavao i ništa ne zna. Marina je stigla s Anom. Ana je pregledala vrata. Ne možete je zadržati ovdje, rekao je Marinković. Preselit ću je u svoju kuću. Ivana je ustala. Ne, vas su napali. Upravo zato. Netko tko je ovo učinio znao je gdje je vaša tvrtka smjestila mene. Moja kuća ima bolje osiguranje. Vaša obitelj također ima pristup. Nastupila je tišina. Marina je rekla. Ima pravo. Marinkoviću je oštro pogledao. Nađi neovisno, sigurno mjesto. Nastavila je Marina. Ne u vlasništvu tvrtke. Neotkriveno internom osoblju. Ana je ponudila zaštićeni stan koji je koristila njezina pravna organizacija. Ivana je pristala. Prije nego što su otišli zazvonio je Anin telefon. Slušala je, zahvalila pozivatelju i prekinula vezu. Sudac je zakazao hitno ročište za 9:30. Je li izdao privremenu mjeru? Upitao je Marinković. Još ne. Ivana je pogledala na sat. Strojevi će početi prije toga. I jesu. U 6:43. Prvi motor bagera pokrenuo se u naselju Kamensko. Zvuk se prostirao preko vode kao grmljavina. Kad je Marinkovićevo vozilo stiglo do ruba naselja, zora je tek počela bojiti nebo. Buldožer je stajao iza linije policajaca i privatnih čuvara. Nož mu je bio podignut. 2 bagera čekala su dalje na kamionima za prijevoz. Radnici u reflektirajućim jaknama kretali su se oko opreme, provjeravali gorivne vodove i dovikivali preko motora. Stanovnici su se izlijevali iz uličica noseći vreće, lonce za kuhanje, madrace, školske uniforme, uokvirene fotografije i sve što su im ruke mogle ponijeti. Jedno je dijete plakalo jer nije moglo naći jednu cipelu. Ruža Barbić stajala ispred svoje kuće raširenih ruku. Prvo ćete morati kroz mene. Policajac je vikao kroz razglas. Svi stanovnici moraju se pridržavati zakonite obavijesti o iseljenju. Ne ometajte ovlašteno osoblje. Ivana se progurala kroz gomilu. Gdje je sudski nalog koji odobrava rušenje? Voditelj gradilišta pokazao je na laminirani dokument. Državno odobrenje. To je dozvola za pristup okolišu. To nije nalog za posjed. Vi niste odvjetnica. Ne, ali umijem čitati. Voditelj gradilišta se okrenuo. Marinković je istupio naprijed. Ugasite svaki stroj. Muškarac se ukočio kad ga je prepoznao. Gospodine, imam pisanu uputu odbora za nadzor. Ja sam glavni direktor grupe. Da, gospodine.
Ali ovaj je projekt pod posebnom projektnom tvrtkom Marina Kruna. Predsjednik je delegirao ovlast. Povlačim tu ovlast. Ne možete to učiniti usmeno, gospodine. Marinković se približio. Onda smatrajte ovo obavijesti, da ću vas osobno smatrati odgovornim za svaku oštećenu strukturu nakon ovog trenutka. Predstavnik izvođača mu se pridružio. Gospodine Marinkoviću, troškovi mobilizacije rastu. Imamo policijsku podršku i sigurnosni izvještaj koji navodi da strukture predstavljaju neposredan rizik. Marina je pružila ruku. Pokažite mi izvještaj. Dao joj je kopiju. Pregledala je prvu stranicu. Ovaj inženjer dao je otkaz konzultantskoj tvrtki prije 6 mjeseci. To nije moja briga. Postaće vaša briga kad objasnite zašto ste se oslonili na izvještaj datiran jučer, koji je potpisala osoba koja tamo više ne radi. Muškarac se uznemirio. Iza njih, stanovnici su počeli skandirati, bez obavijesti, bez rušenja, bez isplate, bez rušenja. Ivana se popela na drveni sanduk. Svi slušajte, skandiranje se usporilo. Ne bacajte kamenje, ne dirajte strojeve, snimajte sve s sigurne udaljenosti. Roditelji, držite djecu iza zajedničkog doma. Ljudi sa starijim rođacima premjestite ih u crkveno dvorište. Ako policija da uputu, pitajte za pravnu osnovu, ali se ne borite. Mladić po imenu Marko je viknuo. Uništit će nas dok mi postavljamo pitanja. Ivana je pokazala na telefone podignute oko njih. Ako se borite, prikazat će samo borbu. Neće pokazati papire. Ne dajte nikome izgovor da nas nazove nasilnima. Marinković je promatrao kako smiruje ljude koji su imali svaki razlog za bijes. Pohađao je vodstvene programe u Londonu i New Yorku. Konzultanti su ga učili upravljanju krizama, komunikaciji s dionicima i deeskalaciji sukoba. Ivana je to radila bez mikrofona, bez titule i bez obećanja da može pobijediti. Policijski zapovjednik je pristupio. Gospodine Marinkoviću, uz dužno poštovanje, vaš obiteljski spor nije naš operativni predmet. Ovo nije obiteljski spor, onda donesite sudski nalog. Ana je opet provjerila telefon. Ročište je počelo na daljinu. Sudac razmatra izjave. Koliko dugo? Upitao je Marinković. Onoliko koliko sud treba. Rukovatelj buldožera spustio je nož. Ivana je potrčala prema liniji. Marinković ju je uhvatio za ruku. Nemoj, to je kuća bake Ruže. Rekla si svima da se ne približavaju stroju. Znam. Onda slijedi vlastitu uputu. Rukovatelj je pogledao prema voditelju gradilišta. Voditelj je podigao jednu ruku. Marina je stala izravno ispred noža. Rukovatelj je stao. Marinković ju je promatrao. Nije se okrenula. Ako se taj stroj pomakne, povikala je, imenovat ću izvođača, projektnu tvrtku, svakog direktora koji ga je odobrio i svakog osiguravatelja povezanog s ovom lokacijom u hitnoj tužbi prije podneva. Predstavnik izvođača opsovao je pod glasom. Gospođo, maknite se. Ne, vi ste pravna direktorica tvrtke, što znači da savršeno razumijem koliko skupih vaših sljedećih 30 sekundi može postati. Prvi put, stanovnici su se nasmijali. Nije to bila radost. Bio je to oštar smijeh ljudi koji su gledali kako moć postaje neizvjesna. Onda je crni Mercedes ušao na lokaciju. Stric Petar Marinković izašao je u elegantnom odijelu, uglačanim cipelama, s izrazom strpljivog razočaranja. Pogledao je gomilu kao da su djeca koja odgađaju važno putovanje. Ivane, što si učinio? Petar je uzdahnuo. Zaštitio sam projekt koji ti dopuštaš da Grci sabotiraju. Pomaknuo si rušenje jer si izmislio izvještaj. To je nepromišljena optužba. Marina mu je pružila stranicu. Navedeni inženjer više ne radi za tu tvrtku. Petar je jedva bacio pogled. Administrativna pogreška. 37 isplata ušlo je na 4 računa, rekao je Marinković. 9 mrtvih ljudi potpisalo je obrasce. Stariji muškarac je suzio oči. Ovo nije mjesto za to. Postalo je mjesto kad si poslao strojeve. Petar je stišao glas. Sramotiš se zbog djevojke s ulice koja nosi ukradenu imovinu. Ivana ga je čula. Priblizila se. Petar je pogledao oglicu i na trenutak izgubio kontrolu nad izrazom lica. Znate je, rekla je. Znam čemu nalikuje. Ne znate je. Petar se okrenuo Marinkoviću. Manipulira tobom točno kao i ja. Sentiment, optužba, javna drama. Ta žena umalo ti je uništila život jednom. Zatvorio si njezinu parnicu. Spriječio sam ogorčenu bivšu suprugu da ucjenjuje tvrtku. Presreo si njezina pisma. Zaštitio sam te od slabosti. Riječ je visjela između njih. Petrov glas je omekšao. Imao si 34 godine, banke su bile spremne povući se. Izvođači nisu bili plaćeni. Tvoja žena otvorila je neovlaštene račune i premjestila novac projekta. Ja sam održao tvrtku na životu.
Taj je račun bio povjereni račun zajednice. To je ono što je ona tvrdila. Jesi li istražio? Učinio sam ono što je bilo potrebno. Marinković je zurio u čovjeka koji ga je odgojio nakon smrti njegova oca. Petar mu je platio fakultet. Jamčio je za prvi kredit tvrtke. Sjedio je pored Marinkovićeve majke u bolnici. Kad su se Marinković i Vesna svađali, Petar je slušao, savjetovao i podsjećao ga da veliki ljudi ne smiju dopustiti da privatne emocije unište javnu dužnost. Sad je svaki spomen osjećao nečišćeno. Ana je povikala. Sud je izdao privremenu mjeru zaštite. Podigla je telefon. Sve rušenje, uklanjanje ili ometanje naseljenih struktura obustavljeno je 7 dana do ročišta. Nalog je elektronički dostavljen projektnoj tvrtki, izvođaču, pravnoj službi policije i lokalnoj vlasti. Naselje je eksplodiralo. Voditelj gradilišta je odstupio. Petar je podigao ruku. Elektronička kopija nije uručenje na licu mjesta. Ana se okrenula policijskom zapovjedniku. Vaša je pravna služba potvrdila primitak. Provjerite telefon. Zapovjednik se odmaknuo i nekoga nazvao. Motor buldožera nastavio je raditi. Ruža je počela glasno moliti. Policijski zapovjednik se vratio. Ugasite opremu. Na sekundu nitko se nije pomaknuo. Onda je čitava zajednica eksplodirala u povicima. Žene su se grlile, muškarci su podizali ruke, djeca koja nisu razumjela pravni nalog vikala su, jer su odrasli vikali. Ivana nije slavila. Znala je da 7 dana nije pobjeda. Pogledala je Petra. Misliš da privremena mjera mijenja vlasništvo? Upitao je. Ne, odgovorila je Ivana. Mijenja ono što možete uništiti prije nego što ljudi budu saslušani. Petar se okrenuo Marinkoviću. Odbor se sastaje u podne. Dobro. Možda ti se dnevni red neće svidjeti. Ni tebi. Dvorana za sastanke Marinković grupe vidjela je svađe oko dugova, akvizicija, kašnjenja projekata, radnih sporova i političkog rizika. Nikad prije nije vidjela Ivana Marinkovića kako dolazi s dokazima protiv čovjeka na čelu stola. 12 direktora prisustvovalo je osobno ili putem videa. Petar je sjedio na predsjedavajućem mjestu. Marinković je stajao. Marina je podijelila kopije nepravilnosti u naknadama i memoranduma o partnici. Petar nije poricao postojanje nepravilnosti. Preoblikovao ih je. Velike akvizicije zajednica proizvode nesavršene zapise, rekao je. Imena se mijenjaju. Računi se dijele. Neformalna naselja rijetko vode pouzdanu dokumentaciju. Ne možemo svaku razliku tretirati kao prijevaru. Direktor Josip Perić namjestio je kravatu. 37 isplata na 4 računa nije obična razlika. Možda odražava agente isplate. Gdje su ugovori o zastupanju? Upitala je Marina. Naći ćemo ih. Marinković se nagnuo naprijed. Zašto je 45 stranica uklonjeno iz dosija AM 744 tijekom migracije arhiva? Zašto si naredio da se Vesnina tužba zatvori? Zašto su njezina pisma blokirana? Petar je pogledao oko stola. Gledate čovjeka u žalosti kako ponovno otvara neuspješan brak i uvlači ovu tvrtku u to. Trebamo odgovoriti disciplinom, ne teatrom. Marinkovićeva ruka udarila je o stol. Ova je tvrtka koristila imena mrtvih ljudi za podupiranje evidencija naknada. A ti si potpisao izvorna odobrenja za akviziciju. Prostorija je utihnula. Petar je gurnuo mapu prema direktorima. Unutra su bile kopije Marinkovićevih potpisa, ovlast projekta, sažetak angažmana zajednice, odobrenje sredstava za preseljenje, konačna potvrda usklađenosti. Petar je govorio smireno. Ako je bilo zloupotrebe prije 20 godina, direktor se ne može pretvarati da je stajao izvan nje. Ivan je odobrio strukturu. Primio je izvještaje, potpisao je potvrde. Marinković je pogledao stranice, očekivao je izdaju. Nije očekivao da će mu vlastiti rukopis izgledati kao dokaz od stranca. Direktor Perić upitao je, jeste li pregledali ove dokumente prije potpisivanja? Marinković je pošteno odgovorio, sažetke ne prilog. Jeste li mi izravno izrazili zabrinutost? Jesam. I odbio si ih. Direktor koji se pridružio putem londonske veze progovorio je, onda ovo nije samo pitanje predsjednika. Riječ je o propustu u upravljanju koji uključuje glavnog direktora. Marinković se mogao braniti. Mogao je reći da je bio mlad. Mogao je reći da je Petar kontrolirao informacije. Mogao je reći da bi tvrtka propala da je oklijevao. Sve je to sadržavalo dio istine. Ništa nije mijenjalo potpise. Nisam ukrao novac, rekao je Marinković. Ali potpisao sam papire koje nisam propitivao. I kaznio sam osobu koja me tražila da ih propitujem. To nije nevinost. Riječi su prostorijom prošle snažnije nego što bi to poricanje učinilo. Marina ga je pogledala.
Petrovo zadovoljstvo je nestalo. Marinković je nastavio. Predlažem 4 neposredne mjere. Prvo, neovisnu forenzičku reviziju koju vodi tvrtka bez prethodne veze s Marinković grupom. Drugo, čuvanje svih zapisa, uključujući osobne uređaje korištene za poslovne svrhe. Treće, obustava trenutne aktivnosti na lokaciji do revizije i sudskog pregleda. Četvrto, dobrovoljno otkrivanje relevantnim financijskim i antikorupcijskim tijelima. Nekoliko direktora počelo je govoriti odjednom. Uništit ćeš tvrtku. Zajmodavci će paničariti. Trebamo pravni savjet. Ovo je preuranjeno. Petar je podigao glas. Predlažem da se Ivan Marinković suspendira kao glavni direktor grupe do procjene njegove sposobnosti i sukoba interesa koji proizlazi iz optužbi njegove bivše supruge. Marinković je pogledao strica. Ovo si pripremio prije sastanka. Pripremio sam se za mogućnost da izabereš emociju umjesto dužnosti. Direktor Perić zatražio je glasanje. Odbor je objasnio da Marinković može ostati u prostoriji, ali ne može glasati o vlastitoj suspenziji. 5 glasova podržalo je suspenziju. 4 su bila protiv, 2 su se suzdržala. Petar je imao odlučujući glas kao predsjednik. Prijedlog je prošao. Malo prije 2 sata poslijepodne Ivan Marinković prestao je biti izvršni direktor tvrtke koja je nosila njegovo prezime. Njegova pristupna kartica deaktivirana je prije nego što je stigao do dizala. Zaposlenici su promatrali iza stakla dok je nosio vlastite dosije kroz predvorje. Recepcionarka od tog jutra spustila je pogled. Vani su se okupili novinari. Netko je iskurio vijest o sjednici odbora. Pitanja su ga zapljuskivala sa svih strana. Gospodine Marinkoviću, jeste li smijenjeni zbog prijevare? Je li beskućnica vaša tajna kći? Je li vaša bivša supruga krala novac tvrtke? Priznajete li nezakonita rušenja? Marinković je zastao. Marina je šapnula. Ne dajte punu izjavu bez savjetnika. Kimnuo je. Onda je jedan novinar povikao. Je li djevojka ukrala oglicu? Marinković se okrenuo prema kamerama. Ne, gomila se stišala. Nije je ukrala. Ivana Barić nije pod mojom istragom i nitko iz mog ureda nema ovlast optužiti je za krađu. Svaka tvrdnja da je kriminalka je lažna. Tko je ona? Svjedokinja koja zaslužuje zaštitu. Je li vaša kći? Ne. Odgovor je izazvao novu buru. Marinković je nastavio prije nego što ga je itko mogao prekinuti. I njezin nedostatak srodstva sa mnom ne umanjuje ozbiljnost onoga što je iznijela. Ta rečenica dosegla dalje nego što je očekivao. Do večeri, milijuni ljudi pogledali su tu snimku. Neki su ga hvalili. Neki su to nazvali kontrolom štete. Neki su pitali zašto je mladoj ženi trebala oglica mrtve bogate žene prije nego što je direktor pristao slušati. To posljednje pitanje pratilo ga je kući. Ivana je poslijepodne provela u Aninom zaštićenom stanu dajući formalnu izjavu o napadu. Goran je stigao nakon zalaska sunca. Bio je mršav, pažljiv, nosio je platnenu torbu za dokumente pridržanu s 2 zakrpane trake. Predstavio se kao istraživački novinar. Ivana ga nije pozvala da sjedne. Odakle znate gdje sam? Ana me nazvala. Ivana je pogledala odvjetnicu. Ana je rekla da vam je Vesna vjerovala. Upoznao sam Vesnu prije 6 godina. Dala mi je dokumente o Kamenskom i 2 druge akvizicije. Zašto niste objavili? Zato što je ono što je Vesna dokazala bila nepravilnost, ne cijeli lanac kaznene odgovornosti. Bankovni zapisi bili su nepotpuni. Ključni svjedoci su se povukli. Jedan je nestao, otišao iz zemlje. Prema njegovoj obitelji. Nisam mogao potvrditi gdje. Ivana je prekrižila ruke. Dakle, zadržali ste priču. Nastavio sam istraživati. Ljudi su i dalje gubili domove. Da. Njegov odgovor nije nosio obranu. To ju je natjeralo da sluša. Goran je izvadio zapečaćenu plastičnu vrećicu. Unutra je bila neotvorena omotnica adresirana na Marinkovića. Vesna mi je dala ovo neposredno prije smrti. Rekla je da to otvorim samo ako Marinković ikad odluči istraživati. Ivana je zurila. Što je unutra? Ne znam. Niste otvorili. Nije bilo adresirano meni. Ivana se gotovo nasmijala. Nakon tjedana u kojima su ljudi pretraživali njezine torbe, koristili njezinu sliku, govorili o njoj i odlučivali što je za nju najbolje, jednostavno poštovanje tuđeg zapečaćenog pisma djelovalo je izvanredno. Marinković je stigao u stan pod pratnjom privatne zaštitarske tvrtke koju je odabrala Ana, ne Marinković grupa. Izgledao je starije nego to jutro. Goran mu je pružio omotnicu. Marinković ju je pažljivo otvorio. Pismo je imalo 8 stranica. Vesna ga je napisala rukom. Opisala je prvi projekt u Kamenskom. Tvrtka je planirala mješoviti stambeno-poslovni razvoj.
Prvotna istraživanja identificirala su preko 200 kućanstava. Odobren je proračun za preseljenje. Vesna je predložila postupno preseljenje, privremeni smještaj, potporu za život ribara i vlasnika čamaca te povjereni fond zajednice za transparentan prijem sredstava. Petar se protivio trošku. Tvrdio je da mnogi stanovnici nemaju formalno vlasništvo i trebaju primiti samo simboličnu pomoć. Kad je Vesna nastavila prigovarati, počeli su se pojavljivati zapisi o isplatama bez njezinog odobrenja. Otvorila je privremeni povjereni račun s 2 predstavnika zajednice, kako bi zaštitila dio već otpuštenih sredstava za život. Petar je taj račun iskoristio da je optuži za preusmjeravanje novca. Marinković je stigao do 5. stranice i zastao. Ivana je promatrala njegove ruke. Što? Pružio je pismo Marini. Jedan je odlomak bio podcrtan. Ivane, najteža istina nije da te je tvoj stric prevario. To je da si izabrao laž koju je tvoj ponos bio spreman prihvatiti. Do tada, već si zamjerio sate koje sam provodila u zajednici. Već si sumnjao da mi je više stalo do stranaca nego do našeg doma. Kad je pred tebe stavio dokumente o računu, oni nisu stvorili tvoju presudu. Dali su tvojoj presudi papirologiju. Marinković je sjeo. 20 godina pamtio se kao suprug izdan od strane tajnovite žene. Sad se sjećanje preslagivalo. Vesna kako dolazi kući kasno, miriše na dim s obale. Njezino odbijanje da prisustvuje poslovnoj večeri jer je nestala raseljena žena. Njihove svađe oko novca. Marinković je optužuje da ga čini slabim pred zaposlenicima. Vesna govori, suosjećanje nazivaš nelojalnošću samo kad ti odgađa ambiciju. Zadnja stranica sadržavala je imena. 3 službenika tvrtke, 2 konzultanta, 1 lokalni dužnosnik i 1 muškarac identificiran samo kao financijski službenik voljan potvrditi da su računi korisnika zamijenjeni nakon odobrenja zajednice. Goran je dotaknuo inicijale. Zoran Marić. On je svjedok koji je napustio zemlju. Možemo li ga naći? Upitala je Marina. Prošle godine sam pronašao njegovu sestru u Zadru. Rekla je da je živ, ali prestrašen. Marinković je pogledao Gorana. Što bi ga natjeralo da progovori? Dokaz da ga tvrtka više ne može zakopati. Anin telefon je zazvonio. Odgovorila je slušala i polako se okrenula prema Ivani. Što je? Upitala je Ivana. Ana je stavila poziv na razglas. Policijski službenik se predstavio. Trebamo da se Ivana Barić javi na postaju u vezi s prijavom krađe i iznude. Marinković je ustao. Javno sam izjavio da nijedna prijava nije došla od mene. Službenik je odgovorio. Podnositelj prijave je Ured obiteljske baštine Marinkovića. Optužba se odnosi na nakit koji pripada obiteljskom imanju i zahtjev povezan sa zaustavljanjem komercijalnog projekta. Petar je promijenio oružje. Ne imovina tvrtke, obiteljska imovina. Ne nesporazum. Iznuda. Ana je pitala, imate li poziv u pisanom obliku? Poslanje. Doći ćemo s odvjetnikom sutra. Gospođa Barić trebala bi doći večeras. Ne. Ako odbije može se zatražiti nalog. Ana je prekinula vezu. Ivanino lice je bilo mirno. Marinković je rekao, ne idete. Idem. Zadržat će vas. Ako se skrivam, nazvat će me bjegunkinjom. Možemo osporiti. Ana je odmahnula glavom. Dobrovoljni dolazak ne jamči puštanje. Ivana je uzela torbu. Tjednima su me tjerali s mjesta jer ljudi misle da nedostatak adrese znači nedostatak imena. Neću sad bježati kad su konačno napisali moje ime na papiru. Na postaji, dežurni policajac uzeo je oglicu kao dokaz. Ivana je odbila je skinuti dok Ana nije fotografirala predmet, kopču, ogrebotinu na privjesku i naljepnicu s dokazom. Zapišite stanje. Inzistirala je. Istražitelj se namrštio. Gospođo, znamo naš posao. Onda dokumentiranje ne bi trebalo vas vrijeđati. Ana je sakrila osmijeh. Policajac je zabilježio ogrebotinu. Marinković je ponudio da odmah osigura jamčevinu. Policija je odbila, tvrdeći da prijava uključuje zavjeru i imovinu znatne vrijednosti. U 11:40 Ivana je smještena u pritvorsku ćeliju. Do ponoći jedan je portal objavio naslov. Beskućnica prevarantica uhićena zbog optužbe direktorove bivše supruge za milijunsku otimačinu. Članak je uključivao detalje iz njezine policijske izjave koji nisu bili javno objavljeni. Tvrdio je da je izmislila optužbe o rušenju nakon što je saznala za Marinkovićev propali brak. Opisao ju je kao neobrazovanu, iako je pohađala fakultet. Nazvao je oglicu ukradenom prije nego što je ijedan sud ispitao vlasništvo. Do jutra, stranci su raspravljali izgleda li Ivana dovoljno pošteno da joj se vjeruje. Petar se pojavio na televiziji ispred dobrotvornog događaja. Govorio je nježno. Ovo je bolna obiteljska stvar.
Moramo imati suosjećanja za ranjive mlade ljude na koje mogu utjecati aktivisti, ali suosjećanje ne može opravdati kriminalno ponašanje. Unutar ćelije, Ivana je čula intervju s telefona jednog policajca. Jedna zatvorenica je pogledala Ivanu. Sad pričaš, ha? Ivana je naslonila glavu na zid. Da. Žena je kimnula prema televizijskom zvuku. Taj se starac tebe boji. Ivana je zatvorila oči. Zbog čega? Zbog moćenja, znaš da. Tada je Ivana razumjela svrhu uhićenja. Nije bilo samo da je kazni. Bilo je da promijeni pitanje. Umjesto pitanja jesu li stotine stanovnika prevarene, javnost će pitati je li jedna beskućnica ukrala oglicu. Cijela zajednica mogla je nestati iza jedne optužbe. Otvorila je oči. Molim vas, rekla je zatvorenici, kad vam donesu papir za potpisati, zamolite da ga prvo naglas pročitaju. Žena se nasmijala. Ti i ovdje savjetuješ ljude. Ivana se blago nasmiješila. Tako me je odgojila Vesna. Ivana je provela noć uspravno sjedeći jer je pod ćelije bio mokar blizu zida. U 6 ujutro policajac je donio izjavu na potpis. Izjava je govorila da je oglicu primila od neimenovane osobe i koristila je da bi dobila pristup Marinkoviću. To nije ono što sam rekla. Policajac je pokucao po stranici, to je sažetak. To je drugačija priča. Potpišite prvo. Vaš odvjetnik može ispraviti kasnije. Ivana je gurnula papir natrag. Ne. Policajčevo se lice stvrdnulo. Vi ljudi naučite malo hrvatskog i počnete praviti probleme. Ivana je pogledala žene oko sebe. Molim vas, pročitajte izjavu naglas da svi čuju što odbijam. Učite li me mom poslu? Ne, štitim svoje ime. Policajac je odnio papir. 2 sata kasnije, Ana je stigla s naredbom o puštanju od suca. Policija je odgodila dodatna 3 sata, tvrdeći da papirologija nije obrađena. Goran je čekao vani s kamerama nekoliko medijskih kuća. Kad se Ivana konačno pojavila, novinari su je okružili. Jeste li ukrali oglicu? Jeste li Marinkovićeva kći? Koliko ste novca tražili? Jeste li spavali u direktorovom apartmanu? Ivana je podigla jednu ruku. Pitanja su se usporila. Zovem se Ivana Barić. Ogrlicu mi je dala Vesna Marinković prije nego što je umrla. Nisam tražila novac za sebe. Tražila sam pauzu u rušenju i neovisnu reviziju popisa naknada. Jedan je novinar upao. Zašto bismo vam vjerovali? Ivana je pogledala izravno u kameru. Ne biste mi trebali vjerovati zato što mi je odjeća poderana. Ne biste mi trebali ne vjerovati zbog istog razloga. Pogledajte evidenciju. Pitajte zašto su mrtvi ljudi potpisivali obrasce. Pitajte zašto je 37 isplata ušlo na 4 računa. Pitajte zašto se datum rušenja promijenio nakon što sam ušla u direktorov ured. Ta je snimka otišla dalje od naslova o skandalu. U naselju Kamensko stanovnici su je puštali na telefonima. U uredima ljudi su o njoj raspravljali za vrijeme ručka. Studenti prava počeli su preuzimati sudske podneske. Geodeti su naglasili da neformalno stanovanje ne poništava potrebu za dužnim postupkom. Drugi su napadali Ivanu, nazivajući je oportunisticom. Ali pitanje se vratilo dokumentima. Petrov pokušaj da svede zajednicu na oglicu propao je. Marinković je sreo Ivanu u Aninom uredu. Očekivao je bijes. Ona mu je dala popis. Što je ovo? Stvari koje stanovnicima trebaju prije sljedećeg ročišta. Popis je uključivao ovjerene kopije projektnih odobrenja, cjeloviti raspored naknada, zapisnike konzultacija, imena agenata za isplatu, izvještaje o okolišu i plan preseljenja. Marinković je pročitao. Nemam više unutarnji pristup. Još uvijek znate tko ga ima. Marina je stavljena na administrativni dopust. Onda vaša tvrtka čuva dokaze uklanjajući osobu koja ih je pronašla. Znam. Ivana je sjela. Zapešća su joj nosila blijede crvene tragove od lisica. Marinković je to primijetio. Žao mi je. Za koji dio? Uhićenje. Vi niste potpisali prijavu. Moje je ime to omogućilo. To je bliže istini. Prihvatio je odgovor. Podnijeću izjavu pod prisegom koja potvrđuje povijest oglice i Vesnino vlasništvo. Dobro. Mogu i izjaviti da nisam odobrio nikakvu prijavu za krađu. Dobro. Želim platiti vaše pravne troškove. Anina organizacija me zastupa. Trebaju sredstva. Onda donirajte bez povezivanja mog slučaja s tim. Marinković ju je pogledao. Mislite da je sve što nudim zamka? Ne. Mislim da bogati ljudi obično pretvaraju krivnju u velikodušnost. Velikodušnost se osjeća bolje jer davatelj ostaje pod kontrolom. Kako bi izgledala odgovornost za vas? Dajte dokaze čak i ako vas štete. Polako je kimnuo. To je ono što pokušavam učiniti. Onda nastavite. Marina je ušla noseći mali kovčeg.
Otišla je kući nakon suspenzije i zatekla predstavnike tvrtke kako čekaju da preuzmu njezin poslovni laptop. Prije predaje, nije napravila kopije. To bi nakon pravnog naloga za čuvanje moglo stvoriti komplikacije. Ali mjesecima ranije, kao dio rutinske revizije upravljanja, poslala je arhivsko kazalo na vanjski portal za usklađenost odbora. Kazalo je pokazivalo da je dosje AM744 nekoć sadržavao 73 stranice. Možemo li dobiti nedostajuće stranice? Upitala je Ana. Možda od vanjskog skladišnog dobavljača. Stari fizički arhiv digitaliziran je prije 12 godina. Zapisi označeni za uništenje trebali su biti skenirani prije toga. Tko je imao ovlast nad uništavanjem? Uprava grupe. U to je vrijeme odborom za zapise predsjedao stric Petar. Marinković je protrljao čelo. Sve se vraća na njega. Ne sve, rekla je Marina, neke se stvari vraćaju na vas. Pogledao ju je. Odobrio ste politiku uklanjanja zapisa koja je odboru dopuštala da uništi popratni materijal nakon 10 godina. Nisam znao da je ovaj dosje uključen. To je problem na koji stalno nailazimo. Marinkovićeva čeljust se stegnula, ali se nije prepirao. Goran je zvao izvana sobe. Locirao je Zorana Marića. Bivši financijski službenik živio je u Trstu pod drugim prezimenom. Neće se vratiti u Hrvatsku. Govorit će samo ako mu se sakrije lice i lokacija, prisustvuju neovisni odvjetnici, a intervju se snima na način koji se kasnije može autenticirati. Ana je rekla, medijski intervju sam po sebi možda neće biti dovoljan za sud. Može identificirati dokumente i dovesti nas do bankovnih zapisa, odgovorio je Goran. Marinković je pitao, što on želi? Zaštitu za obitelj i dokaz da Petar više ne kontrolira odgovor tvrtke. I dalje predsjeda odborom. Onda ga uklonite. To zahtijeva glasove. Ivana je progovorila, nađite ih. Sljedeća 3 dana borba se selila kroz sudnice, telefonske pozive odbora, novinske urede i uličice zajednice. Ana je dobila produljenje naloga o čuvanju za dodatnih 21 dan. Sudac je naložio projektnoj tvrtki da predoči evidenciju naknada i dokaz o konzultacijama. Tvrtka je predala preko 2000 stranica. Količina je korištena kao magla. Ivana, Marina, dobrovoljci, studenti prava i predstavnici zajednice podijelili su stranice. Napravili su tablicu, ime, broj kućanstva, iznos isplate, broj računa, datum, potpis ili otisak prsta, status zaposlenja, popratni dokument. Označili su proturječja crvenom bojom. Jedan je korisnik naveden i kao pokojni i kao prisutan na sastanku konzultacija 2 godine kasnije. 11 otisaka prstiju bilo je vizualno identično. Jedan je agent za isplatu preuzeo sredstva za 42 kućanstva, iako ni jedan obrazac ovlaštenja nije bio priložen. Nekoliko žena navedenih kao uzdržavane bile su glave kućanstva koje su vodile poslove. Čitava uličica bila je izostavljena s karte preseljenja. Marina je objasnila zašto je to bitno. Ako nisu na karti nisu izbrojani. Ako nisu izbrojani nisu plaćeni. Kad kuće nestanu, dokazivanje naseljenosti postaje teže. Ivana je pogledala isprintanu kartu. Onda prije nego se ijedan stroj vrati, mapirat ćemo svaku strukturu sami. Stanovnici su koristili mobitele, mjerne trake, bilježnice i javno dostupne satelitske snimke. Geodeti su volontirali vikendom. Svako je kućanstvo dobilo brojčani zapis. Fotografije su bile s vremenskom oznakom. Stanari su potpisivali ili obilježavali izjave na jeziku koji su razumjeli. Ivana inzistirala da nitko ne plaća da bude uključen. Kad je jedan dobrovoljac zatražio 500 kuna od udovice, uklonila ga je iz tima. Ne možemo se boriti protiv jednog pokvarenog popisa stvaranjem drugog. Marinković je posjećivao, ali nije vodio. Isprva su ga stanovnici gledali. Neki su ga vrijeđali. Jedan čovjek odbio mu je rukovati. Marinković nije otišao. Proveo je poslijepodne noseći kutije kopiranih dokumenata iz crkvene dvorane u Anino vozilo. Posao je bio običan i vruć. Nitko ga nije fotografirao dok jedno dijete nije snimilo kratki video. Snimka je prikazivala bivšeg direktora kako se znoji kroz košulju dok mu je baka Ruža naređivala da pravilno drži kutiju. Postala je viralna. Ljudi su hvalili njegovu poniznost. Ivani se komentari nisu svidjeli. Jedno poslijepodne nosi papir i svi kažu da se promijenio. Rekla je, žene ovdje nose vodu 30 godina. Nitko ne piše o njihovoj poniznosti. Goran je zatvorio laptop. Javna pažnja voli simbole. Simboli mogu postati i drugi način izbjegavanja rada. Istina, ali mogu i zadržati slučaj vidljivim.
Ivana je pogledala preko dvorane prema Marinkoviću. Slušao je dok mu je stari ribar objašnjavao kako je blokirani kanal smanjio ulov. Onda koristite simbol, rekla je. Samo to ne miješajte s pravdom. Vanjski skladišni dobavljač odgovorio je na sudski nalog o čuvanju. 12 kutija povezanih sa starom akvizicijom bilo je predviđeno za uništenje prije 5 godina. 11 je uništeno. Jedna je izgubljena nakon poplave u skladištu, a kasnije premještena u odjeljak za oporavak. Marina, Ana i sudski predstavnik prisustvovali su otvaranju. Unutra su bili dosjei zapleteni od plijesni, evidencija plaća, inženjerski nacrti i zapečaćeni fascikl s naslovom Računi rehabilitacije zajednice. Fascikl je sadržavao kopije naloga za isplatu. Transferi odobreni pojedinačnim stanovnicima bili su preusmjereni na 4 korporativna računa. Tvrtke primateljice dijelile su direktore sa subjektom pod nazivom Obalne usluge posredovanja. Jedan je direktor bio bivši Petrov vozač. Drugi je bio supruga lokalnog dužnosnika navedenog u Vesninom pismu. Treći identitet bio je lažan. Na dnu fascikla nalazila se interna bilješka Zorana Marića. Navodila je da mu je naređeno da zamijeni podatke o računima korisnika nakon što je zajednica potvrdila naknadu. Uputa je stigla iz ureda izvršnog direktora Petra. Marinković je pročitao bilješku u Aninoj konferencijskoj sobi. Dokaz je bio jak. Nije još bio potpun. Petar je mogao tvrditi da je bilješka podmetnuta ili da su podređeni koristili njegov ured bez ovlasti. Onda se Goran vratio iz Trsta sa snimljenim intervjuom. Zoran je nastupio u sjeni. Glas mu je bio blago promijenjen za javno objavljivanje. Radi pravne dokumentacije, zaseban nesnimljen zapis svjedočila su 2 odvjetnika i javni bilježnik. Opisao je kako je primao proračunske tablice od Petrove osobne asistentice. Prigovorio je. Rekli su mu da promjene odražavaju agente za isplatu koje su odabrali vođe zajednice. Kad je tražio ovlaštenja, prijetili su mu otkazom. Kasnije, nakon što je Vesna počela postavljati pitanja, Zoran je kopirao upute. Vidio je Petrovu asistenticu kako uklanja dokumente iz njezinog ureda. Također je vidio nacrt revizije koji je izmijenjen prije nego je stigao do Marinkovića. Zašto ste otišli? Upitao je Goran na snimci. Zato što je čovjek slijedio moju kćer od škole. Tko ga je poslao? Ne mogu dokazati. Zašto sada progovarate? Zoran je nekoliko sekundi šutio. Jer sam si govorio da štitim obitelj. Ali svake godine još je jedna obitelj gubila kuću jer su ljudi poput mene šutjeli. Marinković je zatvorio oči. Tišina. Opet. Svaki se put u ovoj priči vraćao tišini. Odbor je sazvao hitan sastanak nakon što su fascikli snimljena izjava svjedoka objavljeni pravnom timu. Petar je stigao s 2 viša odvjetnika. Izgledao je umorno, ali kontrolirano. Ovaj dokaz nije testiran, rekao je. Preplašeni bivši zaposlenik i dokumenti oštećeni vodom ne uspostavljaju kaznenu odgovornost. Direktor Perić je odgovorio. Uspostavljaju dovoljno rizika da vas se suspendira. Petar se okrenuo Marinkoviću. Ovo je vaša osveta. Ne, izgubili ste položaj pa ste odlučili spaliti instituciju. Petar se nasmijao bez humora. Mislite da će vam ovi ljudi zahvaliti? Stanovnici, novinari, ta djevojka. Kad tvrtka propadne i radnici ostanu bez plaća, i dalje će vas zvati lopovom. Možda ćete uništiti ime svog oca. Ime mog oca nije obrana od prijevare. On nije izgradio ništa. Izgradio sam ovo s tobom, a ti si to iskoristio da me natjeraš da se bojim propitivati te. Petrove oči su se stvrdnule. Platio sam ti školarinu kad tvoja majka nije imala ništa. Znam. Dao sam ti tvoj prvi ured. Znam. Stajao sam pored tebe kad me... Marinkovićev glas je pukao. Pomogao si da ona mora otići. Glasanje za suspenziju Petra prošlo je 7:4. Naloženo mu je da preda pristupne uređaje i zapise. Ustao je polako prije odlaska. Pogledao je Ivanu koja je prisustvovala kao promatračica u sudski usmjerenom procesu dionika. Zadovoljni ste? Ne. Uzeli ste obiteljsko neslaganje i naštetili tisućama života. Ivana je odgovorila. Nastavljate to zvati obiteljskim jer obiteljska sramota zvuči manje od javne pljačke. Osiguranje ga je izvelo iz dvorane za sastanke. Nije bilo lisica, dramatičnog priznanja, pljeska. Ali prvi put nakon desetljeća, Petar je hodao kroz zgradu bez ikoga tko bi žurio otvoriti mu vrata prije nego stigne. Sljedećeg jutra, regulatori i istražitelji financijskog kriminala izvršili su naloge u 3 ureda tvrtke i domovima 2 bivših rukovoditelja. Petrovi odvjetnici izdali su izjavu da će u potpunosti surađivati i zanijekali su svako nedjelo. Javnost je suspenziju tretirala kao pobjedu.
Ivana nije. Znala je da moćni ljudi mogu ostati moćni dok se slučajevi vuku godinama. Bila je u pravu što je bila oprezna. 2 dana kasnije, sud je primio novu inženjersku zamolbu. Tvrdila je da je nedavna kiša učinila 43 strukture u naselju Kamensko neposredno opasnima i tražila dozvolu za hitno uklanjanje. Priložene fotografije prikazivale su pukotine, nagnute zidove i poplavljene temelje. Neke su bile stvarne, druge su bile snimljene izvan naseljenog područja, iz napuštenih struktura, ali zamolba ih je pomiješala. Sudac je odobrio uklanjanje samo struktura koje potvrdi neovisni inženjer i zahtijevao potporu za preseljenje pogođenih stanara. Prije nego što je neovisna inspekcija mogla početi, izvođači su stigli u Zoru s popisom od 68 kuća. Petar je bio suspendiran. Strojevi su ipak došli. Sustav je bio veći od jednog čovjeka. Drugi pokušaj rušenja počeo je prije zore u subotu. Nijedna televizijska ekipa nije bila pozvana. Nijedan direktor tvrtke nije bio prisutan. Izvođač je stigao s 2 bagera, buldožerom, 4 kamiona, privatnim osiguranjem i policijskom jedinicom kojoj je rečeno da se uklanjaju opasne zgrade pod sudskim ovlaštenjem. Stanovnici su se probudili od motora. Ivanin telefon zazvonio je u 12:12. Bila je to baka Ruža. Ovdje su. Ivana je sjela na madrac u Aninom sigurnom stanu. Jesu li označili odobrene strukture? Označili su moju kuću. Je li neovisni inženjer pregledao? Nitko nije ušao ovamo. Pomakni svoje lijekove i dokumente. Ne stoji unutra. Ivana je nazvala Anu, Marinu i Marinkovića. Zatim je nazvala Marka u zajednici. Pokreni plan za nuždu. Djecu u crkvu. Snimite registarske pločice. Nitko ne smije dirati strojeve. Do trenutka kad je Ivana stigla u naselje Kamensko, prvi bager je već prošao kroz red praznih koliba za dimljenje ribe. Izvođač je tvrdio da su kolibe napuštene i nesigurne. Žene su vikale da ih i dalje koriste svaki tjedan. Terenski inženjer nosio je popis s pečatom projektne tvrtke. Ivana ga je usporedila sa sudskim rasporedom koji je poslala Ana. Brojevi se nisu podudarali. Ovaj popis ima 68 struktura. Zahtjev je naveo 43. Ažurirana procjena sigurnosti, odgovorio je inženjer. Gdje je potvrda neovisnog inženjera? Na putu je, onda ne možete početi. Počeli smo. Privatni čuvar krenuo je prema njoj. Napustite radno područje. Ivana je podigla telefon i snimala. Navedite svoje ime i tvrtku. Posegnuo je za telefonom. Marko je istupio naprijed. Ivana je viknula. Ne dirajte ga. Marko je stao. Suzdržanost ga je koštala. Čuvar ga je gurnuo u blato. Mladi su muškarci nagrnuli od ostraga. Ivana se stavila između njih. Svatko tko se bori bit će uhićen, a strojevi će nastaviti. Kamere gore, ruke dolje. Gomila je poslušala uz vidljiv napor. Goran je stigao na motociklu, već emitirajući uživo. Ovo je naselje Kamensko, rekao je kameri. Izvođači uklanjaju strukture pod hitnim nalogom, ali stanovnici i odvjetnica kažu da popis lokacija premašuje ono što je predočeno sudu. Predstavnik izvođača ga je čuo i povikao osiguranju da stvore širi perimetar. Ana je stigla sljedeća. Uručila je nadzorniku lokacije formalnu obavijest osporavajući usklađenost. Odbio je potvrditi primitak. Ana je papire spustila kraj njegovih nogu dok su ih snimali. Uručenje ne nestaje zato što odbijate uzeti olovku, rekla je. Marinković je stigao na lokaciju bez pratnje. Policijski zapovjednik ga je zaustavio. Gospodine Marinkoviću, više niste ovlašteni kontrolirati projekt. Nisam ovdje kao glavni direktor. Ovdje sam kao direktor i svjedok spornih zapisa. Morate ostati iza linije. Vrisak je došao iz unutarnje uličice. Bager je udario u prednji zid sobe od blokova. Struktura je bila navedena kao nenaseljena. Nije bila. Ružina starija sestra, gospođa Anica, ušla je da uzme torbu s inzulinom i lijekovima za tlak. Kad se zid pomaknuo, dio krova se urušio preko vrata. Mama je unutra, vrisnula je Ruža. Rukovatelj bagera je stao. Prašina je ispunila uličicu. Ljudi su trčali. Policija je pokušala zadržati gomilu, ali panika je razbila liniju. Ivana je prva stigla do zgrade. Prednji ulaz bio je blokiran drvom i limenim krovom. Čula je kašljanje iznutra. Gospođo Anice, slab je glas odgovorio, noga mi je zaglavljena. Marinković je stao pored Ivane. Moramo podignuti ovaj lim. Mogao bi povući ostatak. Zidar iz zajednice pregledao je krov. Prvo podupri gredu. Muškarci su donijeli daske. Nije bilo filmske snage. Nije bilo jednog junaka koji podiže kuću. Radili su zajedno stanovnici i radnici, čak i dvojica policajaca koji su pridržavali teret, čisteći blokove i praveći uzak otvor. Ivana je pužući ušla.
Prašina joj je pekla grlo. Gospođa Anica ležala je pored srušenog ormara, jedna noga zaglavljena ispod grede. Vrećica s lijekovima bila je čvrsto stisnuta uz prsa. Ostavite torbu, mama. Ne, ukrast će je. Nitko je neće ukrasti. Ne možete obećati. Ivana je uzela torbu i vezala je preko svog tijela. Zatim je viknula kroz otvor. Noga joj je zaglavljena. Trebamo dizalicu. Izvođač je imao jednu u servisnom kamionu. 30 sekundi nitko se nije pomaknuo jer nadzornik lokacije nije odobrio njezino korištenje. Marinković je zgrabio nadzornika za rever reflektirajuće jakne. Žena je ispod tog krova. Gospodine, pustite me. Donesite dizalicu. Muškarac je pogledao kamere. Naredio je radniku da je donese. Podigli su gredu dovoljno da izvuku gospođu Anicu. Dok je Ivana pomagala gospođi Anici kroz otvor, drugi dio limenog krova se pomaknuo. Marinković je gurnuo Ivanu naprijed. Lim ga je udario u rame i posjekao mu košulju. Pao je na jedno koljeno. Stanovnici su izvukli sve troje. Pozvana je hitna pomoć. Nozi gospođe Anice bila je slomljena, ali bila je pri svijesti. Marinkovićevo rame trebalo je šavove. Ivanini dlanovi bili su izgrebani. Goranov video uživo snimio je cijelu akciju spašavanja, uključujući trenutak kad su radnici oklijevali osloboditi sigurnosnu opremu bez odobrenja. Još važnije, snimio je terenskog inženjera kako priznaje da neovisni procjenitelj još nije stigao. Ana se okrenula policijskom zapovjedniku. Sud je uvjetovao uklanjanje neovisnom potvrdom. Nema je. Nastavak je nepoštivanje suda. Zapovjednik je pogledao ozlijeđenu ženu, kamere i dokument u Aninoj ruci. Onda je naredio da se sve strojeve zaustavi. Nadzornik lokacije je prigovorio. Zapovjednik mu je prišao bliže. Ugasite ga. Motori su ugašeni jedan po jedan. Tišina je bila golema. 20 minuta kasnije, Marina je stigla s elektroničkim sudskim nalogom izdanim nakon Anine hitne prijave. Obustavio je sav rad do pregleda na licu mjesta i naredio čuvanje evidencije strojeva, popisa radova i komunikacije. Izvođač je pokušao ukloniti sporni popis. Marko je snimio nadzornika kako ga savija u džep. Policija je zaplijenila dokument. Neovisni inženjer stigao je nakon 7 sati. Pregledao je Ružinu kuću. Nije u neposrednoj opasnosti, rekao je. Pregledao je oštećenu sobu gdje je gospođa Anica bila zarobljena. Šteta je uzrokovana udarom bagera. Pregledao je veći popis. Nisam pripremio ovo. Čiji je to potpis? Upitala je Ana. Nalikuje mom, ali nije moj potpis. Krivotvorena sigurnosna potvrda korištena je nakon Petrove suspenzije. Istražitelji su dokument pratili do ureda direktora projekta. Direktor je tvrdio da ga je primio od konzultanta. Konzultant je zanijekao da ga je poslao. Telefonski zapisi pokazali su pozive između direktora, Petrove bivše asistentice i rukovoditelja izvođača noć prije mobilizacije. Tog poslijepodneva, službenici za financijski kriminal uhitili su bivšu asistenticu i direktora projekta na ispitivanje. Petar je bio pozvan da se preda sljedećeg ponedjeljka. Nije se pojavio. Njegovi su odvjetnici rekli da je na liječenju. Do večeri, glasine su se proširile da je napustio Split. Marinković je sjedio u privatnoj bolnici s previjenim ramenom kad mu je Marina donijela vijest. Možda pokušava putovati. Mogu li ga istražitelji zaustaviti? Zatražili su upozorenje, ali ne znamo je li aktivno. Ivana je stajala pored prozora. Prijetio mi je u apartmanu prije prvog uhićenja. Marinković ju je pogledao. Što je točno rekao? Da ljudi nestaju u Splitu svaki dan. Zašto mi to niste rekli? Rekla sam Ani. To je u mojoj izjavi. Marinković je shvatio da pitanje zvuči kao optužba. Ispravio se. Trebao sam pitati ranije. Goran je ušao s telefonom. Petrovo vozilo viđeno je blizu privatnog terminala aerodroma. Marina je nazvala istražitelje. Sljedećih 40 minuta nitko u bolničkoj sobi nije mnogo govorio. Gledali su nepotvrđene poruke kako se šire društvenim mrežama. Fotografija crnog terenca. Video djelatnika osiguranja na kapiji. Tvrdnja da je zakazani let bio odgođen. Onda je stigla službena potvrda. Petar je zaustavljen prije ukrcaja na let za Beč. Njegovi su odvjetnici tvrdili da ima zakazani liječnički pregled i da ne bježi. Istražitelji su ga zadržali pod zakonitim nalogom povezanim sa sumnjom na krivotvorenje dokumenata, preusmjeravanje sredstava za preseljenje i ometanje svjedoka. Vijest je stigla do naselja Kamensko prije zalaska sunca. Stanovnici su se okupili blizu zajedničkog doma. Neki su plesali, neki su vikali stričevo ime. Jedan je muškarac izvadio bocu i htio natočiti piće.
Ivana se popela na istu gajbu koju je koristila prijašnjih dana. Slušajte me. Gomila se polako smirila. Uhićenje nije osuda. Novac se nije vratio. Kuće još nisu sigurne. Gospođa Anica Siglnici. Marko je povikao. Ali danas možemo malo proslaviti. Smijeh se proširio gomilom. Ivana se nasmiješila unatoč sebi. Malo. Petar je proveo noć u pritvoru. Njegova skupa odjeća zamijenjena je jednostavnom košuljom koju je donio odvjetnik. Kamere su ga snimile kako ulazi u vozilo bez asistenata koji su ga inače okruživali. Nije priznao krivnju. Nije molio. Tvrdio je da su sve odluke donesene u legitimne poslovne svrhe i da su podređeni loše proveli provedbu. Slučaj je trebao vremena. Stvarnost rijetko donosi pravdu u jednom govoru, ali pristup mu je bio uklonjen. Njegovi računi povezani sa spornim tvrtkama zamrznuti su sudskim nalogom. Direktor projekta i 2 konzultanta počeli su tražiti odvojeno pravno zastupanje. Kad su nekad moćni ljudi prestali dijeliti istu obranu, njihove su se priče počele proturječiti. Prvi konzultant predočio je e-mailove koji pokazuju da je Petrov ured tražio retroaktivno datirane izvještaje o angažmanu zajednice. Direktor projekta predočio je glasovne poruke u kojima Petar govori da očisti vidljive strukture prije nego aktivisti stvore trajne činjenice. Bivša asistentica priznala je da je proslijedila prijavu za krađu protiv Ivane. Tvrdila je da joj je Petar to naredio. Policijski su zapisi pokazali da su detalji iz Ivanine izjave poslani konzultantu za odnose s javnošću prije nego je puštena. Interna je istraga identificirala odgovornog policajca. Policajac je suspendiran do disciplinskog postupka. Ivani je to bilo bitno. Ne zato što je suspenzija jednog policajca ispravila sustav, nego zato što je službena moć iskoristila njezine privatne riječi, da je javno obilježi lažljivicom. Posljedica je morala biti zabilježena. 3 tjedna kasnije, sud je naložio Marinković grupi da otkrije potpuni trag isplata i zabranio rušenje dok se zakonito ne pregovara okvir preseljenja. Zajmodavci tvrtke zahtijevali su reformu upravljanja. Odbor je imenovao privremenog glavnog direktora izvan Marinkovićeve obitelji. Marinković nije vraćen na dužnost. Neki su dioničari htjeli da se vrati nakon njegove javne suradnje. Drugi su tvrdili da suradnja nakon razotkrivanja ne briše 2 desetljeća slabog nadzora. Marinković je rekao odboru da neće tražiti povratak dok se istrage nastavljaju. Podnio je ostavku na mjesto izvršnog direktora, ali je privremeno zadržao neizvršno mjesto kako bi podržao otkrivanje i nagodbu. Također je uložio znatan dio svojih dionica u neovisno upravljanu naknadnu rezervu. Ivana je čula najavu na radiju. Ruža je pljesnula. Dobro je postupio. Ivana je nastavila slagati obrasce. Počeo je raditi ono što je trebao davno. Nikoga ne hvališ. Hvalim dovršen posao. Ruža se nasmijala. Onda nitko na svijetu neće čuti pohvalu iz tvojih usta. Ivana se konačno nasmijala s njom. Forenzička revizija trajala je 4 mjeseca. Njezini nalazi otišli su dalje od Kamenskog. 3 projekta koristila su povezane agente za isplatu. Zapisi o konzultacijama zajednice bili su kopirani preko lokacija. Konzultant za preseljenje naplatio je izgradnju privremenog smještaja koji nikad nije sagrađen. Nije svaka nepravilnost bila krađa. Neke su proizašle iz loše evidencije, dijeljenih obiteljskih računa, pravopisnih varijacija i stanovnika bez formalnih dokumenata. Ta je razlika bila bitna. Marina je inzistirala da izvještaj razdvoji dokazano preusmjeravanje, neopravdane isplate, administrativne pogreške i neriješene zahtjeve. Nazivanje svake pogreške korupcijom može zvučati moćno, rekla je, ali čini točne optužbe lakšima za napad. Ivana je tu lekciju ponijela na sastanke zajednice. Ispravljali su vlastiti popis kad se dokaz promijenio. Jedno je kućanstvo koje je tvrdilo da nije primilo isplatu kasnije, otkrilo da je stari ujak preuzeo novac bez da obavijesti obitelj. Drugo ime za koje se mislilo da je izmišljeno pripadalo je ženi, čije je prezime bilo pogrešno upisano. Istina je postala jača ne zato što je bila jednostavna, nego zato što su dopustili da ostane komplicirana. Na kaznenom ročištu, tužitelji su predočili pronađeni fascikl, bankovni trag, e-mailove, svjedočenje i krivotvorenu inženjersku potvrdu. Petar je dobio jamčevinu pod strogim uvjetima nakon nekoliko tjedana u pritvoru. Neki su stanovnici bili bijesni. Pustili su ga jer je bogat, rekao je Marko. Ana je objasnila da jamčevina nije nagrada. Pitanje je hoće li se pojaviti, ometati svjedoke ili opstruirati slučaj.
Možemo se protiviti jamčevini dokazima, ali pritvor ne bi trebao postati kazna prije suđenja. Marko je odmahnuo glavom. Da je to bio ja, bi li mi sve ovo objasnili? Vjerojatno ne, rekla je Ana. Ta je nepravda još jedan problem. Ne ispravljamo je zahtijevajući nezakonito postupanje prema svima. Ivana se sjetila mokrog poda ćelije. Pravda nije bila natjerati moćnog čovjeka da pretrpi svaku poniženje koje su siromašni ljudi trpjeli. Pravda je bila ukloniti poniženje iz sustava. Postupak naknade započeo je pod sudskim nadzorom. Svako je prijavljeno kućanstvo dobilo broj predmeta. Isplate nisu mogle proći kroz neformalne agente bez pisane ovlasti. Dokumenti su objašnjeni na hrvatskom i lokalnim narječjima kojima su se stanovnici koristili. Ljudima koji nisu znali čitati dopušten je neovisni svjedok. Javna ploča prikazivala je odobrene isplate prema broju predmeta, ne prema punim osobnim podacima, tako da je zajednica mogla pratiti napredak bez izlaganja bankovnih informacija. Odbor za pritužbe uključivao je odvjetnike, geodete, trgovkinje, predstavnike mladih i zagovornike osoba s invaliditetom. Marinković je prisustvovao prvom sastanku. Sjedio je u stražnjem dijelu. Nitko nije stavio njegovo ime na program. Ivana je primijetila da nije pokušao govoriti. Jednom je došao samo slušati. Pregovori nisu spasili svaku kuću. To je bila jedna od najtežih istina koje je Ivana morala objasniti. Neovisna studija okoliša otkrila je da dio naselja Kamensko leži u ozbiljnom koridoru rizika od poplava. Nekoliko struktura sagrađeno je preko odvodnih putova. Zagađenje otpadnim vodama dosegnulo je opasne razine u dva dijela. Zadržavanje svih točno gdje su bili zvučalo bi suosjećajno, ali bi ostavilo obitelji izložene drugoj vrsti štete. Stanovnici nisu odmah prihvatili nalaze. Rekli su nesigurno i prije, tvrdila je Ruža. Koristili su to da lažu. Da, odgovorila je Ivana. Zato ova studija mora biti testirana, ne automatski odbačena. Zajednica je angažirala vlastitog tehničkog recenzenta koristeći sredstva iz pravne rezerve. Recenzent je potvrdio većinu nalaza o poplavama, ali osporio predloženu granicu preseljenja. Nakon tjedana geodetskog rada, granica je smanjena. Gotovo polovica kućanstava mogla je ostati tijekom modernizacije. Ostali bi se selili u fazama, ne svi odjednom. Privremeni smještaj morao je biti spreman prije nego se ijedna struktura ukloni. Obitelji s ribarskim zanimanjem bile bi preseljene blizu pristupa vodi, ne poslane u udaljena naselja gdje bi im posao postao nemoguć. Žene koje su vodile dimljenje ribe dobile su bespovratna sredstva za ponovno pokretanje posla. Najmoprimci koji su bili ignorirani u prvom planu naknade, dobili su potporu za preseljenje, čak i kad nisu posjedovali strukture. Kućanstva bez potpunih osobnih dokumenata mogla su dokazati naseljenost školskim zapisima, računima za komunalije, zapisima tržišnih udruga, svjedočenjem susjeda i fotografijama s datumom. Nije svaki zahtjev uspio. Neki su ljudi stigli nakon što je spor postao javan i pokušali prijaviti prazne kolibe kao domove. Ivana ih je odbila. Muškarac joj je ponudio novac da doda 3 imena na popis. Prijavila ga je odboru za pritužbe. Mogla si to tiho preuzeti, našalio se Marko nakon što je muškarac uklonjen. Ivana je zurila u njega dok nije podigao obje ruke, šalim se. Tako korupcija postaje normalna, rekla je. Svi nazivaju prvu malu stvar šalom, Marko je kimnuo. Shvatio sam poantu. Obrazovni rad se proširio izvan slučaja. Anina je organizacija pokrenula tjedne sesije u crkvenoj dvorani. Kako čuvati kopije dokumenata? Kako provjeriti što dokument kaže prije potpisivanja? Kako zabilježiti sastanak bez izazivanja nasilja? Kako razlikovati naknadu, potporu za preseljenje i obnovu sredstva za život? Kako se žaliti kad javni službenik odbije uslugu? Kako zamijeniti izgubljene osobne dokumente? Kako zaštititi djecu i starije osobe tijekom prijetnje iseljenja? Ivana je postala jedna od voditeljica. Nikad se nije predstavljala kao odvjetnica. Kad nije znala odgovor, tako je i rekla i uputila pitanje dalje. Ta je poštenost izgradila više povjerenja nego pretvaranje da je stručnjakinja. Marina je za nju dogovorila plaćenu stažiranje u Neovisnom institutu za zemljišna prava i urbano planiranje. Prva ponuda stigla je preko zaklade Marinković grupe. Ivana ju je odbila. Druga je stigla preko organizacije koju je odabrala Ana bez uvjeta o publicitetu i bez linije izvještavanja Marinkoviću. Prihvatila ju je. Vratila se i u školu. Prijava nije bila jednostavna. Njezini su zapisi morali biti rekonstruirani. Naknade su se nagomilale.
Bila je odsutna dovoljno dugo da su se neki predmeti promijenili. Marinković je ponudio da plati sve. Ivana je zatražila da bilo koja potpora prođe kroz opći stipendijski program otvoren i drugim raseljenim studentima. Još uvijek ne želite mi biti dužni, rekao je. Ne želim da privatna usluga postane razlog zašto ljudi misle da sam zaslužila obrazovanje. Zaslužila si ga, kao i drugi. Stipendijski fond na kraju je podržao 12 studenata iz zajednica pogođenih prošlim projektima tvrtke. Ivana je bila jedna od njih, ne lice programa. Odjel za odnose s javnošću tvrtke predložio je korištenje njezine fotografije u najavi. Odbila je. Umjesto toga koristili su fotografiju prazne učionice. Jednog poslijepodneva, 6 mjeseci nakon prvog jutra na kapiji, Marinković je zamolio Ivanu da se nađu u staroj obiteljskoj kući u Poljicama. Umalo je odbila. Ana joj je savjetovala da povede nekoga. Ivana je stigla s Goranom. Kuća je bila manja nego što je očekivala. Pripadala je Marinkovićevoj pokojnoj majci i ostala je uglavnom nepromijenjena. Obiteljske fotografije poredane su na zidu dnevnog boravka. Jedna je prikazivala Marinkovića i Vesnu na dan njihova vjenčanja. Oboje su bili mladi. Marinković je nosio bež odijelo koje je izgledalo preveliko u ramenima. Vesna se smijala nečemu izvan kadra. Ivana je stala pred fotografiju. Izgledala je sretno. Bila je. Koliko dugo? Marinković je razmislio o pitanju. Dulje nego što sam pamtio, kraće nego što je zaslužila. Izvadio je drvenu kutiju. Unutra su bila pisma, 10 njih. Pronašao sam ih u stričevu privatnom spremištu. Nakon što su istražitelji pretražili obiteljski ured, omotnice su nosile Vesnin rukopis. Neke su bile otvorene, druge zapečaćene. Datumi su obuhvaćali 13 godina. Marinković je dotaknuo prvu. Nisam pročitao sve. Zašto? Ne znam čitam li ih zbog nje ili zbog sebe. Ivana je sjela nasuprot njemu. Napisala ih je tebi. I prestala ih slati jer nitko nije odgovarao. Kimnuo je. Htio sam da ovo vidiš prije nego odu u dokazni arhiv. Ivana je uzela omotnicu adresiranu izbljedjelom tintom. Adresa pošiljatelja bila je soba u kojoj su ona i Vesna živjele kad joj je bilo 9 godina. Sjetila se stola. Vesna bi čekala dok Ivana ne zaspi. Pa bi pisala pod punjivom svjetiljkom jer je struja opet nestala. Što je govorila o meni? Upitao je Marinković. Ivana je vratila pismo. Ponekad je bila ljuta, očekivao sam to. Ponekad te branila, to ga je iznenadilo. Rekla je da nisi rođen okrutan. Rekla je da te moć naučila da tretiraš prekid kao nepoštovanje. Marinković je pogledao u stranu. Rekla je i da voliš zgrade jer ostaju gdje ih staviš. Ljudi nisu. Gorak smijeh mu je pobjegao. To zvuči kao ona. Nije svaki dan govorila o tebi. Trebate to znati. Zašto? Jer tuga može natjerati čovjeka da zamišlja kako je ostao u središtu tuđeg života. Izgradila je drugi život. Bio je težak, ali bio je njezin. Marinković je prihvatio ispravak. Hvala ti. Onda je pogledao oglicu oko Ivaninog vrata. Htio sam pitati o tome. Ivanini prsti su dotaknuli privjesak. Što s tim? Napravljena je za Vesnu. Mislio sam da bi možda trebala ostati u obitelji. Ivanin se izraz smrznuo. Marinković je podigao ruku. Ne polažem pravo na vlasništvo. Dala ti ju je. Znam to. Pitao sam bi li razmislila o tome da mi dopustiš da je otkupim. Ne. Odgovor je stigao bez ljutnje. Marinković je jednom kimnuo. Razumijem. Ne, mislim da ne razumijete. Skinula je lančić. Prvi put otkad ju je Marinković vidio na kapiji. Privjesak je ležao na njezinom otvorenom dlanu. Ova je oglica otvorila vaša vrata. To je korisno. Ali dokazala je i nešto ružno. Što? Da sam došla bez nje, osiguranje bi me bacilo na cestu, a vi biste ušli na svoj sastanak. Marinković nije rekao ništa. Da sam bila samo Slavičina kći, biste li stali? Ne mogu pošteno reći da bih. Zato se ne smije vratiti u privatnu kutiju za nakit. Ivana je već donijela odluku. Novi centar za pravnu pomoć i edukaciju zajednice u Kamenskom bio je gotovo dovršen. Nosit će 2 imena, Slavice Barić i Vesne Marinković. Ogrlica će biti postavljena ondje u sigurnoj vitrini, s kopijama prve peticije o zemljištu, ispravljenom kartom zajednice i jednostavnom poviješću slučaja, ne kao simbol Marinkovićevog izgubljenog braka, nego kao dokaz kako je pristup moći funkcionirao. Marinković je slušao, onda je kimnuo, ondje pripada. Centar se otvorio 3 mjeseca kasnije. Nije to bila velebna zgrada. Imao je pravni šalter, 2 učionice, skenere za dokumente, zaključane ormare za pohranu, pristupačne toalete, mali solarni rezervni sustav i oglasnu ploču s trenutnim postupcima vezanim uz zemljište i stanovanje. Ploča pored ulaza glasila je: dom nisu samo zidovi i krov,
To je sigurnost, sjećanje, sredstva za život i pravo da te se čuje. Unutra je oglica počivala iza čistog stakla. Ispod nje su stajale riječi. Ova oglica nije dokazala da je jedan život vrijedio više od drugog. Dokazala je koliko dugo moćni ljudi mogu odbijati slušati. Ljudi su došli očekujući da Marinković održi govor. Nije. Ruža je govorila o gubitku povjerenja u dokumente i učenju kako stvoriti zapise koje zajednica može obraniti. Ana je govorila o zakonitom postupku i zašto interni pravni odjeli nikad ne smiju postati strojevi za odobravanje onoga što direktori već žele. Marina je govorila o upravljanju i zašto interni pravni odjeli ne smiju postati alat kojim rukovoditelji dobivaju ono što žele. Goran je govorio o provjeri dokaza i opasnosti objavljivanja priče prije nego što može izdržati osporavanje. Ivana je govorila posljednja. Nosila je jednostavnu plavu haljinu bez nakita. Mnogi su me nazivali hrabrom, počela je. Ne osjećam se uvijek hrabro. Tog jutra kod kapije bila sam gladna. Nisam dobro spavala, sandala mi je bila poderana. Kad me čuvar zgrabio za ruku, bila sam prestrašena. Prostorija je utihnula. Hrabrost nije odsutnost straha. Ponekad je to imati jedan preostali dokument i odbiti dopustiti da ga netko podere. Pogledala je prema stanovnicima. Ovaj centar nije ovdje da nauči ljude kako se boriti protiv svakog razvojnog projekta. Zajednicama trebaju i ceste, odvodnja, sigurno stanovanje, škole i poslovi. Ovdje je da naučimo da je razvoj proveden bez ljudi, samo uklanjanje uz skup jezik. Marinković je sjedio u stražnjem dijelu. Ivana je nastavila. Ne potpisujte ono što ne razumijete, ne predajte svoj jedini original, ne dodavajte lažima istinitoj pritužbi jer mislite da istina nije dovoljno dramatična. Ne dopustite da vas bijes gurne u nasilje kad netko čeka da vaš bijes iskoristi kao dokaz protiv vas. Pogled joj se pomaknuo prema Marinkoviću. I kad netko uđe u vaš ured u prljavoj odjeći, ne pitajte prvo koju moćnu osobu poznaje. Pitajte što se dogodilo. Pljesak se polako podigao, pa ispunio prostoriju. Marinković nije ustao. Pljeskao je sa svima ostalima. Kazneni postupak protiv Petra trajao je više od godinu dana. Nekoliko je optužbi izmijenjeno kako su se dokazi razvijali. 2 optuženih sklopilo je nagodbu i pristalo svjedočiti. Sud je osudio jednog konzultanta za krivotvorenje zapisa. Direktor projekta priznao je krivnju za korištenje krivotvorene sigurnosne potvrde i ometanje naloga o čuvanju. Petar je poricao da je odobrio krađu i zastrašivanje. Na kraju, sud je utvrdio da je kriv po točkama vezanim uz zavjeru, krivotvorenje korporativnih i naknadnih zapisa i nezakonito preusmjeravanje sredstava. Oslobođen je jedne točke ometanja svjedoka jer dokazi nisu utvrdili potrebnu vezu izvan razumne sumnje. Neki su ljudi bili razočarani oslobađajućom presudom. Ana ih je podsjetila da se pravda ne jača pretvaranjem da je slab dokaz jak. Petar je dobio zatvorsku kaznu i financijske kazne. Imovina povezana s tvrtka za isplatu naložena je vraćanju kroz odvojene postupke. Presuda nije popravila svaki život. Slavica se nije vratila. Vesna nije čula da joj je ime očišćeno na sudu. Obitelji koje su godinama provele u nestabilnom stanovanju nisu mogle povratiti djetinjstvo, zdravlje ili izgubljene poslove od bankovnog transfera. Ali službeni se zapis promijenio. Sad je službeni zapis govorio da su sredstva zajednice preusmjeravana, da su dokumenti konzultacija bili krivotvoreni, da Vesnino upozorenje nije bila gorčina neuspješne supruge, da Ivana nije ukrala oglicu. To je bilo bitno jer laži postaju povijest kad ih nitko ne ispravi. Marinković se pojavio pred dioničarima nakon presude. Nije tražio povratak na mjesto glavnog direktora. Podržao je promjene koje zahtijevaju neovisan pregled velikih projekata preseljenja, izravan pristup odboru za zviždače, javno objavljivanje okvira preseljenja i pravila o sukobu interesa za obiteljski kontrolirane odbore. Prodao je jednu od svojih luksuznih nekretnina i dodao prihod u rezervu za obeštećenje. Kritičari su to nazvali popravkom imidža. Možda je dio toga bio. Ljudske su motivacije rijetko čiste. Ivana nije zahtijevala savršene motive prije prihvaćanja korisne reforme. Zahtijevala je samo da reforma bude mjerljiva. Koliko je zahtjeva plaćeno? Koliko preostaje? Koliko je raseljenih obitelji ušlo u privremeno stanovanje prije uklanjanja? Koliko je pritužbi riješeno? Tko revidira brojke? Kad god bi Marinković govorio moralnim jezikom, vraćala ga je podacima. Počeo je to cijeniti. Jedne večeri, gotovo 2 godine nakon onog jutra na kapiji, Marinković je posjetio centar bez najave dok je predavanje bilo u tijeku.
Ivana je stajala pred pločom objašnjavajući razliku između liste prisutnosti i obraska pristanka. Vaša prisutnost na sastanku ne znači automatski da ste pristali na svaki prijedlog, rekla je skupini. Ali pročitajte naslov prije potpisivanja, jer se ponekad jedan papir predstavlja kao drugi. Marinković je čekao vani, dok se predavanje nije završilo. Ivana ga je zatekla kraj vitrine s oglicom. Došli ste sami. Učim. Što vam treba? Nasmiješio se blago. Uvijek to pitate kao da sam još jedan podnositelj zahtjeva. Svi dolaze s nečim. Ja sam došao ovo vratiti. Pružio joj je tanku mapu. Unutra je bio izvorni skicirani dizajn oglice. Vesna je nacrtala 2 ruke i malu kuću. Ispod napisala je riječi kasnije urezane na poleđini. Nijedan dom nije istinski izgrađen dok se svaki život unutra ne poštuje. Ivana je dugo gledala skicu. Gdje ste ovo našli? Među pismima. Otvorila je vitrinu ključem administratorice centra i stavila skicu pored oglice. Marinković je promatrao kako zatvara staklo. Godinama sam mislio da sam izgubio Vesnu jer me izdala, rekao je. Onda sam mislio da sam je izgubio jer me stric prevario. Obje su priče dopuštale da ostanem nevin. A sad mislim da sam je izgubio jer sam, kad je istina postala nezgodna, pitao je li lojalna umjesto je li u pravu. Ivana se naslonila na vitrinu. To je vjerojatno bliže. Mislite li da bi mi oprostila? Ne mogu govoriti u ime mrtve žene. Odgovor je zabolio, ali bio je iskren. Ivana je dodala, htjela je da se zapisi otvore. Pomogli ste ih otvoriti. To ne prepisuje ono što se dogodilo između vas dvoje, znam. Pitate što sad raditi? Da. Pogledala je prema učionici gdje su stanovnici slagali stolice. Sljedeći put kad netko u neurednoj odjeći uđe u vaš ured, slušajte prije nego pitate što od vas žele. Marinković je kimnuo. I nakon slušanja provjerite dokaze, nasmijao se tiho. Naravno. Izašli su van, nadograđeni odvodni kanal prolazio je duž glavne staze. Neke su izvorne kuće ostale ojačane i priključene na kanalizaciju dalje. Novi niski stambeni blokovi stajali su na sigurnijem tlu. Nisu to bile vile. Bilo je pritužbi zbog tlaka vode, naknada za održavanje i kašnjenja u dodjeli. Život nije postao savršen. To je bio još jedan znak da je promjena stvarna. Djeca su igrala nogomet pored centra. Baka Ruža prodavala je dimljenu ribu s malog štanda. Marko je radio s timom za mapiranje zajednice i dalje se prečesto svađao na sastancima. Marina je napustila Marinković grupu kako bi izgradila savjetodavnu praksu za upravljanje. Osposobljavala je pravne timove da prepoznaju kad zaštita organizacije zahtijeva suočavanje s njezinim vodstvom. Goranovo istraživanje osvojilo nagrade, ali i dalje je dolazio jer je priča o provedbi bila važnija od skandala koji je privukao kamere. Ana je nastavila podnositi zahtjeve kad god bi rokovi kasnili. Ivana je diplomirala s odličnim uspjehom i započela poslijediplomsko usavršavanje u stambenoj politici i upravljanju zemljištem. Nitko je nije proglasio glavnom direktoricom, nitko nije otkrio da je tajno bogata. Nije se udala u obitelj Marinković. Njezina je pobjeda bila zahtjevnija od bajkovitog spašavanja. Povratila je svoje ime. Završila je obrazovanje. Pomogla je ljudima stvoriti sustave koji nisu ovisili o raspoloženju jednog moćnog čovjeka. A Marinković je naučio da otkupljenje nije trenutak kad ga javnost pljeska. Bila je to disciplina prepuštanja kontrole, ispravljanja zapisa, plaćanja onoga što se duguje i ostajanja prisutan nakon što kamere odu. Neki će reći da je Marinković bio i sam žrtva jer ga je stric prevario. Ja to ne vidim tako. Prijevara objašnjava dio njegova neuspjeha. Ne briše odgovornost. Imao je ovlast postavljati pitanja. Imao je suprugu koja ga je molila da istražuje. Imao je izvještaje koje su pripremili ljudi sa svojim interesima u ishodu. Izabrao je verziju događaja koja je štitila njegovu ambiciju i njegov ponos. Ono što ga je promijenilo nije bilo otkriće da Ivana pripada njemu. Nije pripadala. Promijenilo ga je otkriće da čovjek ne treba pripadati moćnima da bi njegova patnja postala vjerodostojna. To je pouka oglice. Bila je vrijedna, ali njezino zlato nikad nije bilo najvažnija stvar u vezi s njom. Ono što je bilo najvažnije jest ono što se dogodilo prije nego što su je ljudi ugledali. Mlada je žena stajala kod kapije s dokazima u torbi. Odjeća joj je bila prljava, pa su joj se ljudi smijali. Nije imala adresu, pa su je ljudi tretirali kao da nema identitet. Nije imala titulu, pa su ljudi pretpostavili da nema znanje. Tek kad je bogat čovjek prepoznao nešto oko njezinog vrata, vrata su se otvorila. Poštovanje je trebalo otvoriti ta vrata prvo.
Ljudsko biće ne mora biti direktorova kći, milijarderov rođak, koristan svjedok ili vlasnica skupog predmeta da bi zaslužilo sigurnost i pažnju. Dostojanstvo nije nagrada za ljude koji nam mogu dokazati svoju vrijednost. Ono je gdje bi svaki iskren razgovor trebao počinjati. Kraj.